Dobro večer, počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. 364. dan rata u Ukrajini. Evo, dan uoči godišnjice sukoba u Ukrajini. Kraj se ne nazire i dalje su najžešće borbe na istoku zemlje oko Bahmuta. Članice Evropske unije nisu se dogovorile oko novog paketa sankcija Rusiji. O najnovijim dešavanjima na frontu, ali i oko fronta i večera sa našim gostima za par minuta. Выползли змеюки из подвалов темных, поползли лавиной на святую Русь. Ой, родные люди, не бывать такому, чтобы одолел нас кровожадный гнус. Врешь, зараза, не возьмешь, не возьмешь. Воля Русичей крепка, ой, крепка. Нашу родину не трожь, ой, не трожь. И получишь трепака, трепака. Врешь, зараза, не возьмешь, не возьмешь. Воля Русичей крепка, ой, крепка. Нашу родину не трожь, ой, не трожь, и получишь трепака, трепака. Лезет морок в душу, тьма не отступает, и Руси пророчит кучу всяких бед. Но гуляет воля по родному краю, и во тьму нещадно побеждает свет. Врешь, змеюкой не возьмешь, не возьмешь. Нашу родину не трожь, ой, не трожь. Русский дух не одолеть никогда. Будешь видим, как всегда, как всегда. Врешь, змеюка не возьмешь, не возьмешь. Нашу родину не трожь, ой, не трожь. Русский дух не одолеть никогда. Будешь видим, как всегда, как всегда. Večeras u aktuelnostima Ljubinko Đurković, pukovnik, dobroveče. Dobroveče. Branko Branković, karijerni diplomata, dobroveče. Dobroveče. Igor Damjanović, novinar kolega koji je svako veče ovde putem, jel tako, video linka, ali evo sad i u studiju, dobroveče. Dobroveče. I hvala vam što ste u našoj emisiji večeras. Evo na početku situacija na frontu i dalje najaktivniji taj istočni deo, odnosno deo oko Bahmuta, dan pre godišnjice početka rata u Ukrajini, kako bismo mogli da ocenimo situaciju na frontu? Pa, situacija na frontu ova zima nije donijela nikakve veće ofanzive, ni jedne, ni druge vojske. Uspostavljen je neki status quo i imamo lagano jedno pomjeranje ruskih snaga, prije svega jedinica Wagner grupe, dakle to su od, možemo reći, zauzimanja Severodonjecka ili Sičanska u junu i početkom jula mjeseca. Jedini neki opipljivi uspjeh na bojnom polju je zauzimanje grada, gradića od 10 do 15 hiljada stanovnika je živjelo prije rata Soledara i zato je najvažnija Wagner grupa. Ono što je u javnosti, ruskoj javnosti, i uopšte svjetskoj, u svjetskoj je to dobilo ovako dosta negativne konotacije, u ruskoj priličnu uzbunu u svim slojevima društva koje prate dakle ratnu operaciju, je da se ipak taj neki tinjajući sukob između Wagner grupe i Ministarstva odbrane napokon jutros je, kako je saopštio osnivač Wagner grupe Evgeni Prigožin, riješen. Dakle, Wagner grupa bi trebala da dobije tu količinu municije koju je tražio i koju već nekih 10-15 dana se vodila aktivna kampanja. To nam govori nam o jednome, dakle, da ipak političko rukovodstvo veoma cijeni Wagner grupu i njen doprinos, jer u Rusiji postoje vrlo strogi zakoni koji kompromitaciju vojske i Ministarstva odbrane zapriječene su u ratno vrijeme visoke i drakonske kazne. Meni je bilo interesantno kako će se to razriješiti. Gospodin Prigožin se obratio jutros i rekao je da će njegovi borci dobiti potrebnu količinu municije i vidjet ćemo narednih dana kako će biti njihovo napredovanje na tom pravcu. Da, i dok se na frontu najavljuje ta eskalacija sukoba, čini se da u tim diplomatskim odnosima je već došlo do određene eskalacije, poprilično oštre reči. Ovih dana smo čuli s jedne i s druge strane na koji način to može uticati i na sam front. Ja moram da vam kažem da imam jedan drugačiji utisak. Dobro. Prvo, ovi govori koji su bili i Bajdena i Putina, i to praktično u isto vreme, napravili su, kako bih ja rekao, svaki sa svoje strane, analizu onoga šta ko hoće i da je mnogo toga bilo više namenjeno unutrašnjim prilikama, što u Rusiji, što u Sjedinjenim američkim državama. Čak mislim da je Biden praktično sa ovim govorom u Varšavi krenuo u kampanju za novi reizbor, jer mu je bilo demokratije na kilo i naravno mnogo što šta, ono što je dosta važno, a to je da je ozbiljan akcenat dao na jedinstvu NATO-a, jer svi su oni svesni toga da je NATO u ovoj situaciji nalazi se, po meni bar, u jednom da ili ne, ne u vezi sa postojanjem, nego gde su, šta su, kako su i šta je to što se tražilo od zemalja NATO, šta su one dale, šta nisu, posebno sa aspekta činjenice da su sankcije napravile veliku muku u svakoj od zemalja NATO-a, ali on je jednu stvar rekao, Biden, koja je zabeležena, a to je rekao, Sjedinjene Američke Države ne žele ni kontrolu, ni uništenje Rusije. To je evidentno kao poruka. Sad, ono što nije mogao da pomene, a što je dosta važno, a to je ništa u Evropskoj uniji i evropskim zemljama, u smislu kao ono što je hteo vezano za NATO, jer jednostavno ni on sad ne zna gde su, šta su i kako će Evropska unija, mada njima ne odgovara Evropska unija, ni jaka, ni konsolidovana, jer nije džabe Velika Britanija izašla da bi pokušala da napravi neku muku po nagovoru Amerikanaca. Kad je Putin u pitanju, on je dao jednu finu retrospektivu ponašanja i događanja na svetskoj sceni velikog broja zemalja, pre svega Sjedinjenih Američkih Država. Ponovio je ono što se zna, ali je činjenica da je to sve stavio na neki način u jedan koš. Kad je Ukrajina u pitanju, on je rekao, mi ne ratujemo protiv ukrajinskog naroda, nego samo protiv postojeće vlasti. Ja znam se da je vlast došla, kako mi to kažemo, na tenkovima. Ona je dovedena i uvedena kao takva. E sad, to što je Putin rekao i objasnio, vidi se da je definitivno, ja bar mislim, gotovo sa onim šta je bilo u međunarodnim odnosima do ovog stanja trenutno, odnosno sukoba u Ukrajini, što je jako važno u trenutku kada Kina otvoreno kaže da stoji uz Rusiju i ministar spoljnih poslova, odnosno njihov, kako to oni kažu, šef Centralnog komiteta za međunarodne odnose je u Moskvi. Prema tome, nikad se nije desilo od 1945. godine da je ovako Kina svrstana uz Rusiju vezano za bilo kakve sukobe ili nesporazume sa Zapadom. Prema to su dve stvari koje po meni izgledaju vrlo važne. Pričat ćemo još o porukama koje smo čuli ovih dana. Gledamo sada, osnivač Wagnera posjetio je Bahmut i uputio čestitke svim braniocima otadžbine. Zadnji prednji kraj Artjomovsk. Здесь можно поздравить всех парней, которые воюют, которые находятся на передовой в госпитале, военных, которые бьются за нашу родину, добровольцев, тех, кто вкалывают на заводе и делают самые необходимые боеприпасы, вооружения. Всех с Днем Защитника Отечества. которая сейчас нуждается в вашей защите. Двух недель их штурмовали. Сегодня утром крайнюю пятиэтажку уже взяли. И уже совсем рядом осталось до центра Бахмута. То есть Артемовска. А сколько здесь примерно в метрах? 400 метров. Да, противника, да. Друзья, пойдем, а то наше поздравление будет последнее. Borbe unutar grada vojnici oružanih snaga Ruske Federacije čestitali su Dan branilaca otadžbine. Поздравить всех, кто находится сейчас здесь, выполняет задачи специальной военной операции, чтобы все набирались терпения и сил. Победа в любом случае будет за нами. Противнику, чтобы поскорее сдался, чтобы уже осознал, что силы Российской Федерации превосходящие. И за кем правда, за тем будет победа. Всех с праздником, с наступающим 23 февраля. Ну, вернуться к родным, близким, здоровыми, целыми, невредимыми. Все, всех с праздником. Основные сложности остались, грубо говоря, в центре, в самом... Основные укрепрайоны, которые как бы пытаемся обойти со всех сторон. Но противник понимает, что в случае обхода и сдачи этих позиций, на наш взгляд, он потеряет уже полностью какую-либо возможность на инициативу и вообще дальнейшее продвижение по этому населенному пункту. Обстановка, ну, нормальная, пойдет все хорошо. Брали, когда объект Рада. Получается, потерь не было, все отлично, зашли, отработали. Конечно, сперва мы ее чуть взорвали, чтобы туда зайти безопасно. Все взорвали, получается, фашисты убежали, мы зашли в нее. Обнаружили там большое бомбоубежище под низом. Там туда зашли в бомбоубежище, получается, убегали они быстро. Личные вещи, одежда, все осталось там. Ну и боеприпасы некоторые. Подвал в Раде был 2 этажа вниз. Мы, когда взорвали его, обнаружили отверстие в полу. Сняли бронежилеты, спустились туда и все обнаружили. Бомбоубежище, большое бомбоубежище. Получается, там было 5 комнат сейчас, бомбоубежище, и спальных мест на 25 человек. Они сидели 2 этажа внизу, картинка была сверху. Они наблюдали через, как это сказать, мониторы, да, через мониторы, через mobilne telefone, через это все. Evo, vidjeli smo i ove snimke i ako govorimo o Bahmutu, dokle su tu stigle borbe, konkretno za front kod Brinike, navodi se da su ruske trupe promenile tako taktiku, prešle na pokrivanje sa juga i severa. Rusi koriste jednu, da ne kažem, klasičnu metodologiju upotrebe snaga i sredstava tokom cele zime pa i ovih dana, a to je neprestano održavanje borbenog kontakta i demonstrativne napade prema neprijateljskim snagama, i to smo primetili da po dubini teritorije na efektivne ciljeve koji su značajni za vojnog karaktera da se dejstvuju i po dubini teritorije. Međutim, ovdje moramo da razgraničimo da to Rusi vrlo smišljeno rade, bez obzira što se javljaju, mislim, više propagandistički nego što je to istina, određene manjkavosti kao u komandovanju, upotrebu snaga i sredstava i tako dalje, i tako dalje. Ali značajan trenutak koju napomenu ekscelencija, ambasador, jeste dolazak Bajdena na tlo Evrope da kaže Evropi i Rusima: ja preuzimam komandu za ovaj rat i ja sam u ovom ratu, ali sada je sve pod mojom komandom. Da prestrukturira snage Evrope, odnosno zemlje koje treba da se sukobe sa Rusijom, a Putin na to odgovara. Ne uvodi Evropu u rat. On faktički time štiti Evropu. Americi doslovce poručuje: ne uvodite Evropu u rat, jer ja imam 2500 više projektila bojevih nuklearnih glava nego svi vi ostali. Nemoj da idemo prema uništenju sveta. Tako da ono strpljenje koje je Rusija pokazala u čuvanju mira od 14. godine do prošle godine, za trpeći genocidne i zločinačke radnje nacista na teritoriji Donbasa, misli da sada pravi tampon, vreme za mirno rešavanje postojećih sukoba, odnosno specijalne operacije. Ali je činjenica da Zapad hoće mir, ali hoće mir na štetu Rusije, a Rusija to stvarno neće dozvoliti, jer oni su strogo postavili ciljeve koje će u specijalnoj operaciji ostvariti. I sada, moje viđenje da jednog trenutka Rusi hoće, a u krajnjem slučaju i morati da završe specijalnu operaciju prema postavljenim ciljevima. Ali ono što je opasno, a već se propagandno napominje i impulsira u javnost kao, eto, to će se desiti. Neće Rusi udariti ni na Moldaviju, ni Predostovlje, ni na Odesu, ako Ukrajinci to ne isprovociraju, kao da ne kažem što su isprovocirali prema Donbasu i Lugansku svojevremeno. Tako da Rusi će biti primorani da uđu u taj dalji sukob i da ne kažem energični, odnosno preduzimanje radikalnih određenih radnji i postupa. I nije bezazleno što Rusi prestrojavaju raketne snage, Iskander, sisteme S-400, zato što Amerikanci najavljuju da će doći Patriot. Šta to znači? Pa to znači da se oni ne veruju Zapadu da će oni baš težiti miru, nego da Zapad, plasirajući ideju o miru, u stvari priprema se za jedan obračun sa ruskom vojskom i normalno slabljenje Rusije. To Amerikanci, gospodin će to sigurno reći na svoj način, nadam se da će potvrditi moju sumnju u diplomatiji, ono što baš obelodane, iza toga treba da stoji i staje, ponaročito Amerikanci, kada obelodane nešto, staje nešto drugo. Ne verujem da oni baš teže miru, oni će težiti da potpišu ili da dođe do pregovora kada zadnji, da ne kažem Ukrajina spogine, kada se oslabi toliko Evropa da oni mogu, ono što bi se reklo, da sa njom gospodare i da je porobe. Oni pripremaju sada, kažemo, teren za neke pregovore ili kakav je vaš utisak? Ne, oni samo plasiraju ideju o pregovorima, a Zapad se priprema za rat sa Rusijom. A kakva je tu, verovatno, jako bitnu ulogu igra i situacija na frontu, u tom smislu kakav je sada odnos? Da, ovo što ja pričam, ja sam najmanje pozvan da znam neke diplomatske tajne, razumete? To ljudi koji prate, Rusi znajući to, upravo sada i oni prestrukturiraju snage i čuvaju za taj, da ne kažem, odlučujući obračun. Ko sada na frontu ima prednost? Na prednost imaju Rusi svakako. Oni održavaju taj borbeni kontakt, demonstrativni napad, čak imaju minimalna napredovanja, ali je to u borbi na taktičkom nivou i na operaciju taktičkom, vrlo značajno. Evo, vidjeli smo ovdje izvešte iz Bahmuta, obraćanje osnivača Wagnera, ali i kod Barinike se nastavljaju borbe. Sad, promjena taktike, je li to nešto što je uobičajeno u ovim mestima kada se vode borbe? Ja mislim da ovdje nije imamo promjenu taktike, već imamo određene probleme s kojima se ruska vojska srela. Dakle, ja sam prišao na nekih kilometar dva od centra Marinke, mjesta gdje se sada vode borbe, to je gradić koji ima 20.000 stanovnika, dakle to je grad satelice, to zvalo u Rusiji, on je pratio Donjeck, dakle možemo reći da se to smatralo čak i prigradskim rejonom Donjecka. Tamo su borbe vođene 2014. godine, dakle i 2015. kada je ostvarena velika pobjeda snaga milicije Donjecke Narodne Republike kod Debaljceva, kada se našao ogroman broj ukrajinskih vojnika, njih više od 8.000 u okruženju, kada su pretrpjeli velike gubitke i upravo u tom momentu, ponovo uz solidne žrtve, milicija Donjecke Narodne Republike je ušla u Marinku, kontrolisala je u većem stepenu nego što je kontrolisala sada, ali zbog potpisivanja minskih pregovora donijeta je odluka da se oni vrate na početne pozicije. Oni su imali jedan veliki problem, imali su hroničan nedostatak ljudstva. Ja sam uradio dokumentarni film o Mariupolju i tu sam imao borce koji su od 2015. godine bili aktivni. Dakle, faktički su u svojoj kontraofanzivi posle uspjeha na Debaljcevu, dakle Debaljcevo, Ilovajsku, izvinite, Ilovajski je bio ljetni uspjeh, posle Ilovajska i Debaljceva faktički su imali Mariupol na dlanu, mogli su da uđu u grad. Bilo je spekulacija, dakle, da je to bio neki tajni dogovor određenih lobija i oligarha, Rinata Ahmetova sa jedne i sa nekim ruskim oligarsima. Ono što su mi sami borci na terenu rekli, da smo zauzeli grad, ne bi imali ljudstva da ga potpuno stavimo pod kontrolu. U Marinki ruska vojska i milicija DNR, sada su oni Donjecki korpus, mislim i formalno od početka ove godine, uspjeli su da još u decembru mjesecu uđu u centar Marinke, međutim tu su stali i ti određeni problemi stavljanju pod kontrolu toga grada, to je i logično, zato što se Ukrajina upravo tamo pripremala za najjači udar, 8 godina su kopali utvrđenja, postavljali taktiku, za sada još uvijek uspijevaju da taj gradić u nekoj mjeri zadrže pod kontrolom i tu imamo Ugljedar gdje je ponovo prije nekih, čini mi se, 2-3 nedjelje je izvršen prodor u grad, očekivalo se da će grad biti očišćen za dan, dva, međutim to se nije desilo i uspostavljene su pozicione borbe i u Marinki i u Ugljedaru. To su relativno mali gradovi, ali imaju veliki strateški značaj. Ukrajinska vojska je tamo postavljala najjača svoja utvrđenja tokom prethodnih 8 godina. Dakle, mislim da to što se sada dešava i u Ugljedaru i u Marinki, to su određeni problemi u rešavanju. Da, otpor je fanatičan. Ja ne znam zaista koja je vojna sila od Drugog svjetskog rata pružila tako fanatičan otpor kako ga pruža ukrajinska vojska. Gledamo sada jednu od analiza za koje ideale se bori ukrajinska vojska. Бы дело было только в этом, Запад не вмешался бы в конфликт на стороне Украины. Это конфликт, и об этом польское правительство забывает, является прежде всего конфликтом ценностей. Украинцы сегодня умирают за право быть гомосексуалистом, за... И да, некие зарубленницы меняют страну из украинской до прелаза русскую войску. Прошу вас принять нас, бывших военнослужащих, в новый формирующийся батальон имени Богдана Хмельницкого и встать плечом к плечу с нашими братьями, защищать наши родные земли от фашистских захватчиков. Как зовут? Денис. Где раньше служил? 131-й отдельный разведбат. Участвовал в АТО? Приходилось. С 15 по 16 год. С 15 по 16? А сейчас как считаешь? Сейчас готов искупить свою вину. Я обязательно передам твое заявление компетентным органам для того, чтобы они его приняли. Спасибо большое. Da, znači vidjeli smo ovdje da su neki zarobljenici u toku ovom sukoba ukrajinski rešili da promene stranu, da kažemo, odnosno da se bore u ruskim redovima. Koliko je to uobičajeno ili nije na frontu? To se dešava u svim ratovima, u svim sukobima kada ljudi osete potrebu jednostavno da zaštite svoj život. Međutim, u Ukrajini je specifična situacija zato što i sa jedne i sa druge strane ratuju, nažalost, braća Rusi u Ukrajini i Rusi iz Rusije. To što je izvršena ukrajinizacija zadnjih, da kažemo, decenija, to nije baš uvrženo u svakom ljudskom biću, u svakom stanovniku, u svakom građaninu Rusije, tako da oni osjećaju tu rusku pripadnost i onda jednog trenutka kaže, pa stani, idem tamo gde su mi ipak koreni. Tako da taj prelazak je moguć, očekivan, ponaročito na ovom frontu, a drugo, ono što je karakteristično za rusku vojsku, to sam i nekoliko puta rekao, iza toga stojim, ja nemam argumentovane podatke i to se normalno ne objavljuje, ali u ukrajinskoj vojsci su NATO instruktori koji prisiljavaju od komandanata do najnižih nivoa komandovanja bataljona, možda i četa baterija, da izvršavaju određene naređenja koje je faktički planske aktivnosti ratovanja Rusije samo sprovode ukrajinski generali i komandni kadar, ali je on pod patronatom NATO instruktora, NATO komandi i NATO, da ne kažem, taktike, upotrebe i snage i sredstava. Vidjeli smo u prvom snimku za koje se ideale, kako smo čuli u ovoj analizi, Ukrajinci bore. Sada često se spominjalo tokom ovog sukoba da je Ukrajina u stvari samo poligon, jel tako, za sukob dve sile. Da li se onda dovodi zaista u pitanje zašto se bori ukrajinska vojska u ovom trenutku? Pa ja mislim da ni oni ne znaju zašto se bore. Nažalost. Jer prvo su dozvolili da se desi ono što se desilo, pa je skinuta legalna vlada i predsjednik, pa su dovedi misleći da će Bog zna šta da urade, ali nisu, već tada su morali da osete da ti koji su doveli novu vlast, praktično tu vlast hoće da gurnu protiv Rusa. I ideja je osnovna bila, ja ću da podsjetim, nema mjesec dana kako je otkrio neke stvari bivši predsjednik vlade Izraela, Benet, koji je, niko od nas nije znao da je on bio posrednik u razgovorima između Rusije i Sjedinjene američke država, da je bio na razgovoru sa Bidenom, da je bio sa Putinom i da je u jednom trenutku rekao 17 pismenih predloga smo imali za razne oblasti kako da se stane. U tom trenutku koji je on rekao, po onome što smo pročitali, odjednom je Zapad donao suludu odluku, neće tako, nego idu da skidaju Putin i da na neki način razbiju Rusiju. I zato je to sve išlo i nastalo. Međutim, ja, ako mogu samo da vam, ovo što sam na početku rekao, znate, postavlja se vrlo ozbiljno pitanje, ova dva govora, po meni, pružaju polako, ali sigurno, zacrtavanje pozicija jedne i druge strane za buduće moguće razgovore. Nemojmo zaboraviti da od crvenih telefona pa nadalje sve to funkcioniše besprekorno. Nije džabe Biden rekao, ma nećemo mi da uništimo Rusiju, a ovaj rekao, Putin je rekao, mi nećemo, ne borimo se protiv ovoga ukrajinskog naroda. Pazite, danas je počela u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija rasprava o Ukrajini i sutra treba da se usvoji nova rezolucija. Ta rezolucija je po tekstu, pošto sam ga pročitao, praktično bez zuba. Nikakve osude Rusije nema. Ima u preambularnom delu se govori samo da se recall, odnosno podsjećamo na rezolucije prethodne, a ne da kaže dajte, nego samo reafirmiše se taj deo. A u operativnom paragrafu, koji je uvek najjači, 2 ili 3 paragrafa govore samo o međunarodnom pravu i potrebi primjene međunarodnog prava. Zašto? Amerikanci su morali da idu, prema izveštajima mojih kolega koji su mi rekli, morali su da idu na blagu rezoluciju iz prostog razloga da bi dobili neku većinu koju nisu mogli da dobiju kod prethodnih rezolucija. Sve to govori po meni da polako, ali sigurno, radi se okolo da se počne s tim što najavljen je predlog Kineza ovih dana vezano za zaustavljanje rata u Ukrajini. Da, oni su najavili da će izaći sa planom za rešavanje Ukrajine. To sam ne znam koliko ide mi dođe mi tačaka. Prema tome, evidentno je da se sve polako, ali sigurno priprema za jedan početak ozbiljnijih i otvorenijih kontakata. Znate, ispod žita se radi, nemojte da se zavaravamo, to je sigurno, pazite, crveni telefoni nisu izmišljeni, ne znam zašto, nego upravo zbog ovog nuklearnog oružja. Znate, a ovo, samo jedna rečenica, ako može, to što je rekao Putin da će, pazite, ako dođe situacija, da ćemo da koristimo i nuklearno oružje, Kissinger je pametan čovjek i on je svojevremeno rekao u onoj svojoj knjizi Godine u Beloj kući. I citiram ga. Ako je blef shvaten ozbiljno, to može da pomogne. Ali ako je ozbiljna pretnja shvaćena kao blef, to je propast. Prema tome, na toj liniji se igra, a sve je u cilju odvraćanja. Imali smo jednu drugu situaciju, čini nam se. A da li ste složiti da bi možda Amerikanci stvaranje uslova za primirje, odnosno za mir, to uradili na štetu Evrope? Znate šta, nisam siguran jer oni su dovoljno sad naneli štete Evropi sa ovim sankcijama, da Evropa nije ni malo više onoliko entuzijastična za američku poziciju i za uopšte to što Amerika ovde radi. Biće, ako Bog da i sreća junačka, da dođe do nekog mira i primirja, tek ćemo da vidimo šta će biti s NATO. Hoćete reći, Amerika je oslabila toliko Evropu da više nema potrebe. Nema potrebe, ali oni su jednostavno shvatili da su sami sebi zaboli se na nogu. Pratit ćemo. Evo, gledamo sada umeđu vremenu oružane snage Ukrajine ponovo su granatirale Donjeck, a ovo su posledice. А что это? Ну, вот это Хаймерс желтого цвета. Хаймерс. Пострадавшие есть? Что? Пострадавшие есть? Пока нет, пока мы не видим. I prestak najnovijih dešavanja izvješće Ministarstva odbrane Ruske Federacije. Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции. На Купянском направлении ударами армейской авиации и огнем артиллерии западной группировки войск поражена живая сила противника в районах населенных пунктов Крахмальная, Песчаная, Берестовое Харьковской области и Новоселовская Луганской Народной Республики. Потери противника на данном направлении составили до 55 украинских военнослужащих, 2 пикапа и гаубица Д-20. На Краснолиманском направлении активными действиями подразделения группировки войск «Центр», ударами авиации, огнем артиллерии и тяжелых огнеметных систем нанесено поражение живой силе и технике вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Ямполовка Донецкой Народной Республики, Стельмаховка и Червоная Деброва Луганской Народной Республики. За сутки на данном направлении уничтожено около 85 украинских военнослужащих, боевая машина пехоты, 2 боевые бронированные машины, самоходная гаубица «Гвоздика» и гаубица Д-30. На Донецком направлении в результате наступательных действий штурмовых добровольческих отрядов при поддержке подразделений Псковского соединения воздушно-десантных войск, ударов авиации и огня артиллерии южной группировки войск за сутки уничтожено свыше 210 украинских военнослужащих, 6 боевых бронированных машин, 4 автомобиля, установка РСЗО «Град» и гаубица Д-20. Кроме того, в районе населенного пункта Авдеевка Донецкой Народной Республики уничтожен склад боеприпасов Вооруженных сил Украины. На южнодонецком направлении оперативно-тактической авиацией и артиллерия группировки войск «Восток» нанесено комплексное огневое поражение подразделениям Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Водяное, Угледар, Доброволье Донецкой Народной Республики и железнодорожной станции Углесборочные. Потери противника за сутки на данном направлении составили до 105 украинских военнослужащих, 1 танк, 2 боевые машины пехоты, 3 боевые бронированные машины, а также гаубицы М100Б, Д-20 и Д-30. Также уничтожено 6 складов с боеприпасами Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Раздольное, Богатырь, Угледар, Разлив, Водяное Донецкой Народной Республики и железнодорожной станции Углесборочная. На Херсонском направлении в ходе контрбатарейной борьбы за сутки уничтожены 2 гаубицы М100Б и 1 гаубица Д-30. Ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации нанесено поражение 97 артиллерийским подразделениям Вооруженных сил Украины на огневых позициях, а также живой силе и технике в 128 районах. В районе населенного пункта Красная Донецкой Народной Республики уничтожена радиационная станция обнаружения маловысотных воздушных целей 35Д-6 Вооруженных сил Украины. Средствами противовоздушной обороны в районе населенного пункта Кизамыс Херсонской области сбит самолет Су-25 Воздушных сил Украины. Кроме того, за сутки уничтожено 9 беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Жовтневая Харьковской области, Карамазиновка, Приволье, Рубежная, Пшеничная Луганской Народной Республики, Егоровка, Первомайская, Новоандреевка Донецкой Народной Республики и Пологи Запорожской области. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 387 самолетов, 210 вертолетов, 3222 беспилотных летательных аппарата, 405 зенитных ракетных комплексов, 7994 танка и другие боевые бронированные машины, 1038 боевых машин реактивных систем залпового огня, 4189 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 8501 единица specijalne vojene automobili. Da, i sada ćemo putem video poziva u naš program uključiti Danijela Simića, novinara. Dobroveče, Danijela, i hvala što govorite za aktuelnost. Evo, videli smo izveštaj Ministarstva odbrane Ruske federacije, govorili smo i situaciji na frontu. Ako napravimo presek ne samo današnjih dešavanja, već ovih dana što se dešavalo, kakva je trenutno situacija i na frontu i oko fronta? Pa u ovo doba prošle godine, pošto svi uglavnom sad počinju da pričaju te priče, ja sam boravio u Rostovu na Donu i pred spavanje napisao i u štampu poslao kolumnu koja je nosila naslov "Rat je jedino rješenje, Velika Srpska do Slaveno-Srpska". Tu sam ja elaborirao tezu da je Velika Srbija danas sasvim prevaziđen i neodgovarajući pojam i da se u tom svojstvu treba koristiti Velika Srpska, mislim već kao u Republika Srpska. Sutradan sam se ja probudio i vidio da je u hostelu gdje sam se ja smjestio postalo neobično tiho i iz televizora u trpezariji se čulo razgovjetno, ali ne i glasno, obraćanje Vladimira Vladimirovića. I tad sam ja shvatio da je počelo. Poslije sam se obrao u automobilu koji me odveo do Donjecke Narodne Republike, koja je danas oblast u Rusiji. I bilo je to jedno vrlo uzbudljivo i neizvjesno vrijeme, puno iščekivanja, išuđivanja, oslučkivanja. Danas su razdjevičene i demistifikovane mnoge globalno-političke nedoumice, a vojna praksa u potpunosti. I bez obzira što će narednih dana da se evociraju i rekapituliraju razne varijante sa podnaslovima godinu dana kasnije ili za proteklih 365 dana, smatram da je najbitnije kako je stanje na frontu danas. Danas je front, kao što smo čuli Igora Konašenkova, bio aktivan cijelom dužinom od Harkovske oblasti pod kontrolom Rusije onog dijela do Kupijanska, koji je po mom mišljenju još možda i bitniji od Bahmuta, pa sve do Hersonske oblasti gdje je, eto, prema riječima Ministarstva odbrane Ruske federacije oboren avion za blisku podršku pješadiji Su-25. To će reći da je trenutno stanje na frontu izjednačeno, bez velikih teritorijalnih napredaka, a ako ih ima, oni su u rusku korist. To će reći da mene to stanje veoma podsjeća na ljeto 2022. godine, kada je ruska ratna mašina, zahvaljujući nadmoći u artiljeriji, ali i u tehnici uopšte, polako mljela ukrajinsku odbranu i nanosila je velike gubitke, prije svega u ljudstvu. Ja, inače, sam to već ranije govorio, ovaj rat dijelim za sad na 5 faza, a mi se trenutno nalazimo u 6. Samo kratko, na brzinu, da bi se razumio kontekst. Dakle, prva faza je ona sa zauzimanjem kijevskog aerodroma i okruženjem Harkova, munjevito napredovanje i zauzimanje kopnenog koridora za Krim i pravljenje jakog mostobrana na Dnjepru u Hersonu. Povlačenje jedinica je druga faza sa oznakom latiničnog slova V, dakle jedinica sa sjevera, pridruživanje snagama u Donbasu, opsada Azovstalja i isto stabilizacija neka fronta. Zatim ide ta proljetno-ljetna ofanziva koja je Rusiji teškom mukom donijela značajne teritorijalne napretke, a onda zatim 4. faza je ukrajinska kontraofanziva pod Harkovom i dijelom Hersonske oblasti, kada je ruska armija lako izgubila oblasti na sjeveru i, može se reći, povukla se u panici. 5. faza je stračnato povlačenje na istočnu obalu Dnjepra, utvrđivanje i stabilizacija fronta i, naravno, referendumi koji mijenjaju sve u smislu političkome, gdje se sada zna jasan ruski vojno-politički cilj, bar u ovom trenutku. Mi se trenutno nalazimo u 6. fazi rata, za koju sam rekao da vrlo podsjeća na onu 3. fazu i sporo, ali stalno, da kažem, napredovanje ruskih snaga. Tada su mnogi ruski analitičari odbacivali mogućnost da Zapad dovoljno brzo doturi dovoljno kvalitetnog naoružanja i u dovoljno velikim količinama, da će oružane snage Ukrajine biti razgromljene negdje do ljeta. U jesen je uslijedila otrežnjujuća kontraofanziva koja je, po mom mišljenju, uspjeh imala upravo u paradoksu da komanda iz Kijeva sada posjeduje mnogo veću količinu pješadinaca nego što je u tom trenutku posjedovala Moskva. Ujedno mislim da je takva situacija i sada trenutno na frontu. Ujedno mislim da je to i ključ ovog rata, koji se ne može baš mjeriti samo brojkama. Činjenica je da je režim u Kijevu za 8 godina stvorio rigidan antiruski sistem u kojem je izvršena opšta mobilizacija i ljudi koji pričaju ruski sada se obučuju da ubijaju isto ljude koji pričaju ruski, koji su faktički jedan narod i smatraju se braćom. I mi je činjenica također da ne vidimo nikakve veće pobune, odnosno da nema masovnog dezertiranja i odbijanja poslušnosti i slično, bar ne na način koji bi počeo da okreće ratni sukob u rusku korist. Pokazalo se da je Rusija nakon što je NATO demonstrirao svoju moć uz pomoć krstarećih navođenih raketa Tomahawk u Iraku, u Republici Srpskoj, u Srbiji, da se Rusija malo što se vojske tiče mnogo više usmjerila na razvijanje ove vrste naoružanja, dok je kaskala, odnosno jasno se vidi sada da u ruskoj ratnoj mašini škripi što se tiče teških sistema haubičnih, odnosno njihove preciznosti. Također, Rusija je pokazala veliku slabost u avijaciji i nemogućnost Rusije da izvrši potpunu premoć nad vazdušnim prostorom Ukrajine i jedan od glavnih razloga produženja ovog sukoba. Što se tiče budućnosti, uvijek svi govorimo o budućnosti, ja volim da analitičari, oni koji govore o tome, to ipak predviđaju. Mislim da ovaj ratni sukob mora ići ka tome da će Ukrajina biti do te mjere iscrpljena ili depopulacija će se biti izvršena, odnosno raseljenje stanovništva i krah privrede, jer ovako jedno vrijeme samo na novcu Evropske unije se može izdržati. Međutim, stvaran život i stvarni uslovi za život u Ukrajini će biti potpuno razrušeni ukoliko ovaj rat potraje i mislim da ruska strana će odnijeti kakvu takvu vrstu prevage. Kakva će ta pobjeda biti? Ona će biti vrlo upitna i rastegljiva kao što su u početku i bili ciljevi ruske specijalne vojne operacije. I za kraj, moje lično mišljenje kao nekoga ko je boravio na terenu i ko krizu u Ukrajini i, da kažem, politički život u Rusiji prati dugi niz godina, smatram da u ovom trenutku Rusija i Rusi nemaju nikakvih drugih problema osim onih problema u glavi. Dakle, mislim na ideološke probleme. Mislim da je Rusija za posljednjih 30 godina, kao što nije se oslanjala na svoju privredu i razvijala svoju industriju neophodnu, ako ništa, za ratni sukob ili za krizna vremena, tako isto ideološki se potpuno oslonila na zapadni model i nije uspjela da razvije nekakav autohtoni model i ona još uvijek sad grca i šepa u ovom trenutku i mislim da je tu veća opasnost nego opasnost po to što će doći s nečeg oružja. Mislim da je veća opasnost nešto što se može desiti u glavama ruskog čovjeka u smislu nekog unutrašnjeg nezadovoljstva u Rusiji, nego što me brine ili što imam nekakvu nedoumicu da će ruska ratna mašina prije ili kasnije, nažalost kasnije, savladati ukrajinsku vojsku. Hvala mnogo na ovim informacijama. Čuli smo i Danijel Simić govorio za aktualnosti putem video poziva. On je komentarisao situaciju na frontu i također izveštavao kao i vi gore sa fronta, objasnio je kako to tamo funkcioniše i ono što jeste činjenica da su mnogi i analitičari vojni ovdje očekivali, ako ništa drugo, da će ovaj sukob mnogo kraće trajati, ali i očekivanja, planovi, a i realnost je nekada nešto sasvim drugo. Ruska ekonomija za sada izdržava nanete udarce, čak i mnogo bolje nego neka predviđanja. Da li je vaš utisak na frontu bio da ovo treba da traje kratko, da bude taj blitzkrig ili je ovo isto deo plana Ruske federacije? Ja bih se samo kratko osvrnuo na izlaganje kolege. U najvećoj mjeri sam saglasan sa njim. Mislim da je i tu segmentaciju kako je tekla faza zaista dobro predstavio. Mala je možda nejasnoća bila u pogledu referenduma. Referendum je sproveden i u onim oblastima koje je ruska vojska u samom Hersonu i još gradovima u Hersonskoj oblasti. Referendum je sproveden tamo i nekim manjim opštinama Nikolajevske oblasti koje su kontrolisali, dakle kontrolisali su do tog momenta. Referendum je sproveden u Hersonskoj oblasti i poslije toga je donijeta odluka da se grad napusti nakon nekih mjesec dana i ona je pažljivo i pripremljena i trenutno na Dnjepru se nalazi toliko jaka linija odbrane da ukrajinska vojska ne samo da se i ne priprema i nema mogućnosti da grupiše snage da pređe Dnjepar, već uopšte u samom Hersonu praktično teško da može da uspostavi efektivnu kontrolu. I dobro je kada možemo neke stvari, ramišljamo se ove vremenske distance, znači onda se vidi, je li tako neka... Da, nisam saglasan samo s ovim da kod ruskih ljudi ne postoji jaka ideološka crta, mislim da je to u posljednje vrijeme izgrađeno, to je neki period iz 90-ih godina, sada su stvari tu značajno drugačije i o tome govori i dosta jaka podrška predsjedniku Putinu. Ona je na sada iznosi 79% i kada je objavljen prvi talas mobilizacije došlo je do nekih migracija. Nama u Srbiji se čini da je to puno i Crnoj Gori, ako su u Crnoj Gori došle desetine hiljada, u Srbiji možda više od 100 hiljada ruskih emigranata. Ja sam takve nezvanične podatke čuo, dakle, međutim, možda 1 ili 2 miliona koliko je napustilo Rusiju od početka ratnih operacija je manje od 2% stanovništva i upravo su oni koji su najviše nezadovoljni, oni koji bi se sjutra prvi izašli na ulice, oni su i napustili zemlju. Ja sam nisam očekivao da će da dođe do rata i u svojim tekstovima i analizama do početka rata pisao sam da je to sve zapadna ujdurma. Meni je to djelovalo tako iz 2 razloga, zato što sam dosta dobro poznavao situaciju ne samo u Rusiji, već i u Ukrajini. Čak i rusofono stanovništvo jugoistoka Ukrajine sa kojim sam imao prilike da razgovaram i da se upoznam. Mnogo Ukrajinaca je ljetovalo u Crnoj Gori, dakle čak i ljudi koji uopšte nisu govorili ukrajinski jezik bili su indoktrinirani mržnjom prema Rusiji. To je postignuto na taj način poslije Majdanskog prevrata. Ljudi su imali iluziju da će se Ukrajina procvjetati, da će postati članica Evropske unije, a onda je njima da će se suzbiti korupcija. Ništa se od toga nije desilo i ljudi su ubijeđeni da za sve njihove nedaće kriv je Vladimir Putin, koji je kobajagi počeo rat na istoku Ukrajine, a koliko je Rusija bila, ona svakako jeste pomagala snage Donjecke i Luganske Narodne Republike, ali da je to bilo u apsolutno nedovoljnoj mjeri. Ja sam sam imao prilike da vidim kada sam sa borcima razgovarao da je, dakle, Mariupol 2014. na ljeto faktički mogao da se osvoji za nekoliko sati, ali da jednostavno nije bilo snaga koje bi u slučaju kontraofanzive taj grad zadržale pod svojom kontrolom. I eto, ako je kolega se podsjetio da je pisao tekst, ja sam prošlu, dakle, dan pred početak rata, boravio sam u Kalugi, u tom gradu sam gdje je izliven spomenik rusko-crnogorskog prijateljstva i ja sam uopšte otišao 18. februara u Rusiju da organizujem prebacivanje tog spomenika i prethodna 2 noći imao sam i prepisku i razgovor preko telefona sa bivšim generalom italijanskih padobranskih jedinica, Raffaele Jubinijem. On je bio veoma značajan za zaštitu naših svetinja na Kosovu i Metohiji. Sa njim sam napravio intervju. Upoznali smo se 2. avgusta 2019. godine. Obojica smo bili gosti, ja kao novinar, on kao kolega po rodu vojske, ruskih padobranaca, vazdušno-desantne vojske, i poslao sam mu i svoj videoprilog koji sam uradio za portal In4S, zbog čega smatram da je pretjerane teze da će doći do rata, i znam da smo 2 sata po lokalnom vremenu je bilo, ili 2:30, dakle, završili smo razgovor i rekao, ja sam se obratio svojim prijateljima iz naše obavještajne službe. 4:30 je već, je li tako? Da. Bilo između 2 i 3. Prijateljima iz naše obavještajne službe poslao sam tvoj prilog, rekao sam da oni pojma nemaju i ja dijelim tvoje mišljenje da neće doći do rata. U 7:30 me zove prijatelj, trebali smo da odemo, da obiđemo spomenik, i ja kažem, zar već idemo za spomenik? On kaže, kakav spomenik, čovječe, prespavao si rat. Ipak je. Da, i za mene je to bio veliki šok, i da su neke moje procjene, da su loše procjene bile i u pogledu raspoloženja ljudi na jugoistoku Ukrajine. To je potvrdio i general Vladimir Šamanov, legendarni komandant ruske vazdušno-desantne vojske. I u prošlom, on je sadašnji poslanik vladajuće Jedinstvene Rusije, u prošla 2 parlamentarna saziva je bio predsjednik, jednog parlamentarnog saziva je bio predsjednik Komiteta za odbranu. Dakle, da je najveća greška očekivanje da će ih na istoku Ukrajine rusku vojsku dočekati sa cvijećem, a dočekao ih je fanatičan otpor, i procjene su bile čak da će i ukrajinska vojska, da neće imati ovakav fanatičan moral, već da će možda i bataljoni i brigade položiti prvog dana oružje, masovne bilo kakve predaje, nije bilo. Ali evo, kad je već Danijel spomenuo, pre nego što prođemo, ankete pokazuju da je recimo 81% građana Rusije koji su gledali obraćanje ovo posljednje Vladimira Putina pozitivno reagovalo na njegov govor. Pre nego što nastavimo razgovor, da pogledamo i o Bajdenovoj posjeti Kijevu prilog. Заява президента Сполучених Штатів. Дуже дякую, пане президенте. Дійсно, один рік тому, буквально майже от тиждень в тиждень, ми мали розмову тут. Це було пізно вночі по часу Сполучених Штатів, і тут рано вранці, і тоді російські літаки перетнули кордон, а ви мені сказали, що чути вибухи за вікном. Я тоді не міг це повірити, що світ зміниться. Я тоді запитав у вас, то що відбувається, що я можу для вас зробити, як я можу вам допомогти? Я не пам'ятаю дослівно, що ви сказали, але ви тоді сказали зібрати лідерів усього світу і попросити їх підтримати Україну. Зберіть лідерів усього світу і попросіть їх по допомогу Україні. Ви тоді казали, що ви не знаєте, коли і чи зможемо ми ще поговорити. От в ту темну ніч, один рік тому, світ тоді готувався до можливого падіння Києва. Наче й неочікувано, що це трапилося рік тому. Але тоді говорили про те, що увійшов до мого серця. Я приїздив до Києва 6 разів як віце-президент і 1 раз як президент. Коли я перше сюди приїхав, ще будучи віце-президентом, далі в 2014 році після Революції Гідності я приїздив 3 рази. Знову я приїхав у 2015 році і тоді я мав можливість звернутися до Верховної Ради і говорити про розбудову потужної демократії. У 2017 році перед моїм залишенням посади віце-президента я знову приїхав. Я знав, що я ще приїду, але я хотів переконатися, що ще до завершення, власне, виборів я ще раз зможу приїхати до Києва, ще до того, як буде приведено до присяги нового президента. Тож ви, пане президенте, ви дійсно... Sad, da li je posjetom Biden više isprovocirao Rusku federaciju ili podržao Ukrajinu? U narodnom prilogu Zaharova o Bidenovoj posjeti. Simbolično što 20. februara nakon годовщины Majdana u Kijevu svršilось javljenje Bidena. Пожаловал один из, собственно, режиссеров кровавого госпереворота 2014 года, ныне президент США, тогда вице-президент США. Ну, вы знаете, что я хочу сказать? Тут много причин. Сами американцы тут же сказали, что речь идет, я имею в виду американские эксперты, что речь идет о начале запуске электоральной кампании, кампании предвыборной, в связи с тем, что скоро уже надо будет входить в электоральный президентский цикл в США. А так как они раскачали тему Украины и России за последние годы, просто как-то, знаете, до невероятного уровня, то, соответственно, с этой темы и нужно начинать. Но мне кажется, было бы неплохо еще вспомнить о том, что и криминалисты, и психологи говорят схожие вещи. Преступника всегда тянет на место преступления. Помните, да, и Раскольникова, у Федора Михайловича Достоевского, ну и, собственно говоря, Джо Байден на Украине. Визит американского лидера был обставлен с такой, знаете, с драматургией. Белый дом старался показать миру свою веру в успех режима Зеленского, намерение помогать ему до победного конца, ну, Мы же знаем, как переводится эта фраза с языка Белого дома до последнего украинца. На деле все напоминало просто дурную постановку, обреченного на провал какого-то, знаете, захолустного театра. Чтобы, видимо, придать какого-то драматизма этому моменту, как вы знаете, завели даже сирену воздушной тревоги. Помните, да? Ведь это же было уже с теми же самыми ставленниками Соединенных Штатов Америки, не так далеко, кстати. Помните, Саакашвили, как падал на землю, бился там в истерике и говорил, что все, с неба сейчас прольется дождь. И делал это на камеру с вот таким надрывным криком. Это один и тот же сценарий. То есть тогда просто тот упал на землю и что-то такое там пытался произнести. А в данном случае эффект должен был быть достигнут за счет включения сирены. Evo vidjeli smo i jednu i drugu stranu je u Bajdenovoj posjeti Kijevu. Zaharova je komentarisala šta znači Bajdenova posjeta. Da li se tu više isprovocirala Rusija ili je pružena podrška Ukrajini tokom ovog sukoba? Kako biste vi to prokomentarisali? Pa da vam kažem, moram da se vratim na ono što sam na početku rekao. Bajden je počeo svoju kampanju za izbore i njegov posjeta i Poljska, pre svega Kijevu, je u toj funkciji. I zato kažem, jer sve ono što je rekao, mnogo toga je govorio u stvari poruku američkoj javnosti. Za 2024. godinu, ali sada i u američkoj javnosti je podeljena kada je u pitanju ovolika nesebična pomoć Sjedinjenih država. A oni su podeljeni iz mnogih drugih razloga, ne samo ovo, nego jednostavno, vi znate kako su prošli izbori, tako da i ovi neće, Bog zna kako, ali Biden je očigledno odlučio da se ponovo kandiduje. To je jedno. A drugo, otvoreno su rekli da su u dogovoru sa Rusima, Rusi rekli da će obezbediti sve što treba, odnosno garantovati bezbednost Bidena, da neće biti bombardovanje ovog ili onoga. To je još uvek sve u prilog onoga da su oni u izuzetno tesnom kontaktu, a da su ovo stvari za uslovno rečenu unutrašnju potrebu, a vidjet ćemo kako i gde će to sve da se... Ja sam ubeđen da će biti sljedeće. Biden je pričao jedno, Putin je drugo, javit će se kineski predlog kao treći, jer ako Amerikanci predlažu nešto za primirje i tako dalje, teško da oni predlažu da Rusi ne mogu da prihvate. E tako je i obrnuto. Rusi što god budu predložili, to će Amerikanci neće moći da prihvate, da bi mogao treći predlog koji možda bude nešto što može da otvori, ako ništa drugo, susret i neki razgovor. A kako će to da se razvija, o tom potom. A kako će efekti na rat imati Bajdenova posjeta u Kijevu? Ja sam rekao primarni cilj posjete Bajdena, sekundarni cilj, nadovezujući se na vas, gospodine ambasadore, Biden obezbeđuje finansijska sredstva u Ukrajini za svoju izbornu kampanju, koja su začeta još sa njegovim sinom. Sada, pretpostavkom, a postoji neke naznake argumentovane, da deo naoružanja koji navodno Zapad, odnosno Amerikanci, šalju u Ukrajinu, da ono ne završava u Ukrajini, nego ide drugim putevima da bi se obezbedila određena sredstva. I treće, to sam nekoliko puta napominjao, a i to se sada malte ne javno priča, Biden ne uzima iz budžeta Amerike sredstva koje daje Ukrajini, nego uzima zaplenjena sredstva ruskih oligarha i ruske države po stranim bankama i time finansira sve to. Moje je viđenje, apsolutno, da ovaj sukob će da traje, da se Rusija priprema za odlučujuću bitku, zato što Zapad nameće takvu situaciju, rekao, provociranjem ukrajinske vojske u Odesi, u Prednestovlju i normalno na samom frontu, i zaočekivati je da moguće, ako u međuvremenu što pre dođu patriote, da dejstvo bude ne samo na teritoriji Ruskoj koje se prisjedinjila sa Rusijom, nego dublje po teritoriji, možda prema Rostovu i tako dalje. Znači, Zapad će da isprovocira veće sukobe Rusije i, da ne kažem, agresivnost, odnosno preduzimanje vojnih mera za brže napredovanje, odnosno... Znači, vi mislite da samo ide ka eskalaciji ovog sukoba? Znači, da se razumemo. Do mira će doći ovo što govori gospodin ambasador, njegova ekscelencija, ali će doći kada dođe do iscrpljivanja Ukrajinske, normalno Zapad želi da se iscrpljuje i ruska vojska, i ruska privreda i sve, ali obzirom da nisu postigli efekat sankcijama, da je se ruska privreda održala, da je vojska, kao što kaže gospodin Damjanović, i cela Rusija moralno još stabilna, jaka i da ne kažem podržava faktički otadžbinski rat sada, jer je Zapad otvoreno ne krije da se uključio na stranu Ukrajine, tako da iscrpljena i privreda, da ne kažem razrušena u potpunosti u Ukrajini, jednog trenutka će biti ostvarljiv cilj specijalne operacije, da će Ukrajina pod punu kontrolu Rusije, normalno što će to Rusiji, ono što bi se reklo, doneti određene manjkavosti, jer će iscrpiti svoje oružane snage i privredu, a Zapad će sačekati sa novim izazovima, da li u Moldaviji, da li možda i u Poljskoj ili u ovim skandinavskim zemljama i tako dalje. Jasno, pratit ćemo, da vidjet ćemo naravno i ovih dana da li će taj kineski plan za rešavanje ove ukrajinske krize imati ključnu ulogu u daljem toku rata ili možda u pak postizanju mira. Gledamo sada da Sjedinjene države će nastaviti da podržava Ukrajinu dok brani svoju slobodu, izjavio je Biden u Varšavi na samitu lidera istočnog krila NATO. But for the freedom of democracies throughout Europe and around the world. You know, when that's what President Zelensky and I spoke about when I was in Kyiv 2 days ago. And the leaders around this table have repeatedly stepped up to reaffirm our shared commitment to all these values. We provided critical security assistance to Ukraine and critical support to literally millions of refugees. We've helped ensure Ukrainians can access basic services, and together we'll continue our enduring support for Ukraine as they defend their freedom. Over the past year, with the countries around this table providing collective leadership, we've also strengthened NATO. A commitment of the United States to NATO, and I've said it to you many times, I'll say it again, is absolutely clear. Article 5 is a sacred commitment the United States has made. We will defend literally every inch of NATO. Putin je prilikom čestitanja Dana branilaca otadžbine poručio da novo rusko oružje još dugo neće dobiti konkurenciju u svetu. Uvaženi товарищи, дорогие ветераны, поздравляю вас с праздником, с Днем Защитника Отечества. Этот всенародный праздник символизирует героическую историю нашей армии и флота, нерушимую связь всех поколений защитников Отчизны. В нем воплощена наша глубокая признательность верным сынам и дочерям Отечества, всем, кто, не щадя себя, сражался с врагом за родную землю, за свой народ. С честью и победой проходил через любые испытания, сокрушал иноземные нашествия. Так было на Чудском озере и Куликовом поле, под Полтавой и Бородином, и в победном мае 1945 года. В этот день низкие поклоны, самые теплые слова нашим дорогим ветеранам, которые разгромили нацизм, отстояли свободу и независимость Родины. Ваши подвиги в годы Великой Отечественной войны навсегда останутся в исторической памяти нашего народа как яркий пример патриотизма и мужества. Будут служить неиссякаемым источником духовной силы. Нынешнее поколение солдат и офицеров России бережет и приумножает ратные традиции своих дедов и прадедов. Хочу сердечно поздравить с праздником военнослужащих, добровольцев, мобилизованных граждан, специалистов разных профессий, которые участвуют в специальной военной операции. Сейчас наши бойцы героически сражаются с неонацизмом, пустившим корни на Украине. Защищают наших людей на наших исторических территориях. сражаются мужественно, героически. Уважаемые товарищи, современные, эффективные армия и флот – залог безопасности и суверенитета страны, гарантия ее стабильного развития, ее будущего. И потому укреплению обороноспособности мы, как и прежде, будем уделять приоритетное внимание. Опираясь на реальный боевой опыт, будем вести сбалансированное, качественное развитие всех составляющих вооруженных сил, совершенствовать систему подготовки частей и подразделений. Прочная основа здесь – солдаты, сержанты, офицеры, которые проявили себя наилучшим образом в ходе боевых действий на передовой. Будем и дальше насыщать войска передовой техникой. Это новые ударные системы, средства разведки и связи, беспилотники и артиллерийские комплексы. Сейчас наша промышленность быстрыми темпами наращивает производство всей линейки обычных вооружений. Осваивает серийный выпуск перспективных образцов для армии и флота, воздушно-космических сил. Повышенное внимание, как и раньше, уделим укреплению ядерной триады. В этом году на боевое дежурство заступают первые пусковые установки ракетного комплекса «Сармат» с новой тяжелой ракетой. Продолжим серийное производство гиперзвуковых комплексов воздушного базирования «Кинжал» и начнем массовые поставки гиперзвуковых ракет морского базирования «Циркон». С принятием в боевой состав ВМФ атомного подводного крейсера проекта «Борей-А» император Александр III, доля современных вооружений и техники в морских стратегических ядерных силах достигнет 100%. В ближайшие годы боевой состав флота пополнит еще 3 крейсера данного проекта. Дорогие друзья, наш народ верит в вас, в защитников России, в вашу надежность, решительность, преданность Отечеству и присяги. Миллионы людей искренне, по зову сердца, помогают бойцам на передовой. И это несокрушимое единство – залог нашей победы. Еще раз поздравляю вас с праздником. Желаю крепкого здоровья и успехов в службе Родине. Благополучия вашим родным и близким. Evo, pored čestitke koje smo čuli, poruka je i da moderna vojska, flota, zalog bezbednosti i suvereniteta zemlje, između ostalog je u ovom govoru rekao Putin i pre toga na prvoj liniji fronta naše kolektivne odbrane će biti upravo ove zemlje istočno krila NATO, a to je poručio Biden na sastanku. Pa, meni je mnogo interesantniji od samog sastanka koji se desio lidera NATO zemalja. Mnogo mi je interesantnija Bidenova posjeta Ukrajini. Ja nju posmatram iz jednog malo drugačijeg ugla, možda nego kolege u studiju, tom, dakle, nenajavljenom posjetom, mimo onoga protokola i neočekivanom, Joseph Biden je uputio snažnu poruku Ukrajini, prije svega podići će moral njihove vojske i naroda da nastave u otporu, jer sada oni imaju, dakle, da je, da li iluzija ili je realno tako, to vrijeme će pokazati, da li je ovo bila kampanja, ukoliko je Biden posjetio Ukrajinu sa ciljem predsjedničke kampanje, tako rat možemo očekivati do kraja 2024. već sada. I američki tenkovi, dinamika koja je tenkova Abramsa, pominje se kraj godine, realno je očekivati da tek operativni budu na jesen. Dakle, ukoliko su ta neka veća pomoć Ukrajini će stizati u narednom periodu. Dakle, mislim da je on prije svega ova posjeta podigla moral i ukrajinskoj vojsci i građanima da nastave da pružaju jaki fanatičan otpor. Ona je bila u tom smjeru jer Ukrajina ima velikih trenutno problema. Zbog gubitaka u ljudstvu, Ursula von der Leyen je početkom decembra pokušala da rediguje i svoje izjave, međutim to je ostalo zapisano da je Ukrajina izgubila više od 100.000 vojnika, a ako imamo zapadne izvještaje da kod Bahmuta gine na dnevnom nivou, samo dakle na jednoj tački bojišnice više, trocifren broj ukrajinskih vojnika, dakle na tih 100.000 koje su bile definitivno početkom decembra mjeseca, možemo dodati i još nekoliko desetina hiljada. Nažalost, tragedija je sigurno toliko stradanje i prolivanje bratske krvi. I tu je još ogroman broj vojnika koji su i ranjeni i ne mogu da se vrate. To su također desetine hiljada, a i gospodin pukovnik bi mogao možda preciznije da nam kaže koliko vojnik može da izdrži maksimalnog opterećenja. Dakle, potrebne su i rotacije. Dakle, oni koji bi popunili jedinice vojnici i koji bi ušli u rotaciju, oni teško da će biti toliko obučeni i toliko indoktrinirani i hrabri kao ova prva postava koja je bez van svake sumnje desetkovana. Dakle, Bidenova posjeta je bila u tom smjeru. Što se tiče obraćanja predsjednika Putina, ja sam ga također pratio iz ugla onoga što će predsjednik reći. Nikakvih velikih riječi koje su bile predmet spekulacija nekoliko dana do govora nisu se desile, nije uvedena ukinut moratorijum na smrtnu kaznu, kako se spekulisalo, nije pooštren krivični zakonik za izdaju zemlje i saradnju sa neprijateljem u ratu. I, međutim, ono što je bitno u tom govoru, što ja, osim ovih poruka pooštravanja antizapadne retorike i nastavak onoga što su u septembru mjesecu, kada je proglašena mobilizacija, kada su i predsjednik Putin i ministar odbrane Sergej Šojgu istekli, mi se nalazimo u ratu sa kolektivnim zapadom. Dakle, ta retorika je pooštrena. Osim toga, vidjeli smo da je predsjednik naložio da se pojača socijalna podrška borcima na frontu. I vojnici na frontu su zaista dobro plaćeni, bilo Wagner, bilo mobilisani. Njihova zarada sa ovim, ako uzmemo variranjem kursa rublje, kreće se između 3 i 4 hiljade evra za jedan mjesec. I neki drugi problemi koje je pokazala mobilizacija u snabdijevanju, u nepoklapanju onoga što je bilo na papiru sa faktičkim stanjem, vremenom se ispravlja. Dakle, mislim da će, nažalost, rat potrajati i da je ta iznenadna posjeta Bajdena prije svega propagandnom efektu uticaće na podizanje morala ukrajinske vojske i naroda. Da, evo, danas je inače dan branilaca otadžbine i baš u tom govoru Putin je, pored ovih mera države koje su preduzete i tokom sukoba, kada je u pitanju ta finansijska podrška i porodicama, rekao da praznik je odraz duboke zahvalnosti, pre svega svima koji su, ne štedeći sebe, se borili protiv neprijatelja za domovinu i za svoj narod. Gledamo sada, u svom govoru Putin je rekao da je Moskva morala da reaguje u nekim situacijama u ходу. Возникшие риски, преодолела. Да, многие из них, эти риски было невозможно просчитать заранее. Реагировать приходилось в буквальном смысле с колес по мере возникновения проблем. Как на уровне государства, так и в бизнесе решения принимались в максимально оперативном режиме. Отмечу, что здесь огромную роль сыграла... A o opcijama za mir malo se govori i tome upozoravaju iz redova republikanaca u Sjedinjenim državama. So you're saying no more, no mas. That's it. That's right. That's right. No mas. And I'm telling them that they need to be encouraging diplomatic solutions. This administration has never once said we should try to get these sides to the table and resolve this issue peacefully and ratchet this down. Instead, they're going to ratchet it up, Stuart. And what's going to happen is you're going to see more and more people die through violent means. You're going to see more and more people through privation instead of trying to ratchet this thing down. Iako svi govore da rat nije rešenje, rat i dalje traje, malo se priča o miru i Guterres u svom obraćanju govori da sukob vojni nije rešenje za ovaj problem. War is not the solution. War is the problem. People in Ukraine are suffering enormously. Ukrainians, Russians, and people far beyond need peace. And while prospects may look bleak today, we must all work, knowing that genuine, lasting peace must be based on the UN Charter and international law. The longer the fighting continues, the more difficult this work will be. We don't have a moment to lose, and I thank you. Vidjeli smo i ono što je rekao Putin, to smo čuli više puta tokom ove sukoba specijalne operacije, da se neke odluke donose u miru. Isto tako, ako se sjećamo istanbulskih pregovora i propadanja tih pregovora, čuli smo posle toga stav Moskve da će se naravno i uslovi za bilo kakav razgovor tokom ove situacije menjati. Menjati? Tako je. Pa sigurno da će da se menjaju. Znate, ovo što kolega reče kao iznenada poseta Bajdena. Da poseta Kijevu jeste ocenjena kao iznenada. Ne, pa možda se priča iznenada za one koji nisu znali, ali to je bilo pripremano, spremano i zajednički sa Rusima da lepo čovjek dođe i da obavi ovo što je treba da obavi i tako dalje. Međutim, znate, ja imam jedan malo drugačiji pristup, ja bih rekao. Ja imam utisak da su Rusi već obavili svoj posao i da u ovom trenutku su se fortificirali tamo gde su zauzeli i šta su zauzeli. Nikad nisam stekao utisa da su hteli da idu napred i na Kijevu. A šta bi to podrazumevalo ako sada gledamo situaciju? Hteo sam da kažem, oni više uradili su ono što su tražili, a to je da stave pod kontrolu na neki način teritoriju gdje je oko 8 miliona Rusa i da ih zaštite. I tu su oni napravili jednu liniju fronta. Prema tome, i tu sad vi više vidimo akcije ukrajinske vojske da pokuša nekako da potisne Ruse i ne bili, kako Zelenski stalno tvrdi, mi ćemo da uzmemo to da pokušamo da vratimo. Od toga nema ništa, vraćanje nema ništa, ali ja nigde ne vidim, bar uz dužno poštovanje prema onima koji prate, ne vidim nigde ofanzivne akcije, evo već godinu dana, nakon zauzimanja ovih pozicija koje su tu. Prema tome, i Rusija čeka da počne to, taj neka vrsta osnovnog, da kažem, dogovora, gdje bi došli do nekog prvo primirja. Ono što je najvažnije je da prestane oružje. A da neće biti napredovanja, vidi se i po tome što Zapad sve radi, samo nikako da isporuči ono što obećava. A to Zelenski traži kao to može da napravi neku vrstu, kako da kažem, napada na ovo i da povrati nazad. Ako sam sumnjala, ne vidite ofanzivne akcije Ruske federacije ili kako? Ja ne vidim ofanzivne akcije Ruske federacije. Ja se ne slažem, ja drugačije mislim. Drugačije mislim i pretpostavljam, izvinjavam se, jel prekidam? Ne, to vam pozvao. Prvo, da se razumemo. I nekoliko puta smo ovdje govorili, nebitno da li sam ja ili neko drugo. Na teritoriji Ukrajine se vodi rat između Rusije i Zapada. Od prvog dana. Kad sam ja jednom prilikom rekao da je 40.000 ljudi sa Zapada... To su čak i zapadni lideri, čuli smo nemačku ministarku. To je kasnije obelodanjeno kao normalno. Nije to ništa da... Ovaj rat će se završiti pobedom Rusije Zapada u Ukrajini. Znači, Rusija mora da pobedi Zapad u Ukrajini, da bi zaštitila svoj narod i građane Ukrajine. Uprotivno, kada to ne bi uradila, Zapad bi stavio pod kontrolu Ukrajinu koja bi bila u robovlasničkom... To bi značilo šta? Potpuna kapitulacija Ukrajine ili neki pregovori među... Evo nekoliko parametara. Znači, Rusija ima osposobljenu redovan vojni kadar ili redovnu vojsku, skoro pola miliona, Igor će me ispraviti otprilike koji je kontingent, i pozvanih još toliko. Znači, ona za konačno angažovanje vojske na teritoriji Ukrajine prema Zapadu će obezbediti skoro milion vojnika. Za razliku od Ukrajine, koja je imala skoro milion vojnika, ali nekoliko hiljada, odnosno, ja mislim, milion u stvari, jer 10 miliona izašlo iz Ukrajine stanovnika, izbeglica. Od toga je sigurno bilo dio se vratio, ali istovremeno otvaranjem granica 200-300 hiljada vojno sposobnog stanovništva otišlo. Poginulo 200 hiljada. To su, znači, oni su ostali na nekih i ranjenih još koliko, isto oko 200-300 hiljada, ne znam ja, u javnosti je obelodanjeno oko 300 hiljada, je li tako, ranjenih Ukrajinaca. Spekuliše se. Ajde, neka bude isto oko 100 hiljada. Znači, ukrajinska vojska je svedena na minimuma koji ratuje za zapad. Za razliku od ruske vojske, koja se pomlađuje, koja se kontingent zanavlja i uveličava brojčano i tako, a računaju, ne računajući, nego zapad upravo da bi rusku vojsku što više stavio u poziciju iznuravanja i trošenja i vojnih efektiva i normalno privrednih za podršku, će upravo ih provocirati ono o čemu sam na početku ja rekao, ono o čemu govorimo, a to je Prednestovlje, Odesa i ti dijelovi koji ruku na srce Rusiji strateški mnogo znači. Evo, nastavit ćemo ovu priču, samo da pogledamo kratko Pentagonu isporuci raketa Kijevu. We'll be providing ground launch small diameter bombs to Ukraine. This gives them a longer range capability, long-range fires capability, that will enable them, again, to conduct operations in defense of their country and to take back their sovereign territory in Russian-occupied areas. When it comes to Ukrainian plans on operations, clearly that is their decision. They are in the lead for those, so I'm not going to talk about or speculate about potential future operations. But again, all along we've been working with them to provide them with capabilities. I ukrajinski vojnik o NATO vojsci na frontu. Воевали также с нами иностранцы, стран-членов блока НАТО, непосредственно принимали участие в боевых действиях. Не обучали вас, а воевали, стреляли. Воевали, стреляли, не обучали. Были с нами. Как ты считаешь, из каких стран это были иностранцы? Британия. Британцы. Какая воинская специальность у них была? Бронебойщики, пулеметчики? Пулеметчики, бронебойщики были. Еще кто был? Стрелки были. С каким оружием они воевали? РПГ, муха, джавелины. Как они взаимодействовали с солдатами ВСУ? С нашими? Так, нормально. На каком языке они общались? Одни на британском между собой говорили, а еще переводчик был с украинцев. Они были командирами, офицерами или рядовыми? Какой состав? Офицерами были. Меня обучали натовские специалисты. Училище, стрелять из мух, стрелять из ГПА, с пулеметов, автоматов, учили гранаты кидать. Из какой страны были специалисты? Британия, были, переводчик был, чтобы с украинцами можно было общаться. Ну, и вот так нас обучали. Когда именно шла эта подготовка? До отправки на позиции? До отправки на позиции, да. То есть в учебке были иностранные инструкторы, которые обучали вас военному делу? Так. Из каких стран? Британия. Тоже Британия. Британия. Сержанты, офицеры. Сержанты, офицеры. Много их было? Ну, человек 10. Evo, vidjeli smo i sada ukrajinski vojnik govori o NATO vojsci na frontu i o tome se pričalo tokom ovog sukoba. Međutim, evo, stalno dolaze neki novi snimci, se pojavljuju da se svedoči o tome da i u vojsci se Ukrajini pomaže na samom frontu. Ali evo, govorili smo o tome da li se stiče utisak da je sada u toku ruska ofanziva ili da se priprema neka velika ofanziva u narednom periodu, pa prosto informacije iz prve ruke s fronta, kakav je utisak bio? Pa ja evo mogu da citiram Jurija Podaljaku, on je jedan od cijenjenih vojnih analitičara. Imali smo razgovor u sredinom, krajem drugoj polovini decembra mjeseca, kada je njegova procjena bila da neće biti većeg napredovanja većih ruskih ofanziva do sredine proljeća. Njegova procjena, evo vidimo kako vrijeme protiče, je bila tačna i da će najveći uspjeh moći da bude da se do proljeća izađe, zauzme Bahmut i izađe na liniju Konstantinovka, Slavjansk-Kramatorsk. Samo bih uz vašu dozvolu vratio se na prethodno, poštovanom gospodinu ambasadoru, nadovezao bih se u stvari na njegovo reagovanje. Najveći rusofoni gradovi su van kontrole ruske vojske, to su Odesa i Harkov. Interesantan mi je bio podatak da je veliki, da ga nazovemo, pristalica režima u Kijevu, patriota Ukrajine, Igor Terehov, gradonačelnik Harkova, kada se obratio na Telemostu, to je emisija koja se vodi, traje dugo, sličan je princip kao vaša emisija, s tim što veći broj ljudi učestvuje, kada se uključio u program i obratio na ruskom jeziku, dobio je administrativnu kaznu. Dakle, u Odesi i Harkovu praktično niko ne govori ukrajinski jezik. Ali tamo je situacija različita. Dok je u Harkovu moral i dok veliki broj boraca dolazi iz Harkovske oblasti, iz Odeske oblasti, imali smo zaista nerealne, nevjerovatne snimke gdje po onim stihovima Bore Čorbe dva ga vuku, a trojica tuku, bilo je bukvalno tako, gdje više pripadnika policije i ovog vojnog odsjeka fizički nasrću na ljude i rukama ih nose koji ne žele da idu u rat. Dakle, situacija je različita. Tu je također i grad Dnjepropetrovsk, odnosno oni su ga preimenovali u Dnjepar, Ukrajina, prije nekoliko godina, i u tom gradu jako mali procenat ljudi govori na ukrajinskom jeziku, ostao je i regionalna prestonica Zaporožje, na primjer. Mnogo, da bismo shvatili kakva je bila situacija, koliko je ljudi zaista bilo uz Rusiju, možemo, a koliko je bilo antiruski nastrojeno, možemo uzeti kao reper posljednje izbore predsjedničke koji su bili održani na cijeloj teritoriji Ukrajine, kada je Viktor Januković pobjedio Juliju Timošenko. Dakle, u Hersonskoj oblasti Januković je dobio 60%, 40% je dobila Timošenkova. Odeskoj oblasti je bilo 80-20, Harkovskoj 70-30 otprilike. Dakle, u Odesi je procenat tada bio za neku pomirljiviju politiku prema Rusiji, bio je vrlo blizak onom procentu koji je bio na Donbasu. Tu je naravno i Nikolajev. U Nikolajevu niko skoro ne govori ruski. Ja sam našao jedan snimak kada masa na susretu sa svojim glasačima, biračima, kada masa Janukoviću kliče, treba, iz mase mu dobacuju, treba da se družimo sa Rusijom, treba nam prijateljstvo sa Rusijom, gdje je Januković rekao želimo da se družimo sa svima, ali tada iznio zamjerku da Ukrajina plaća skuplji gas nego neki klijenti u Evropi. Dakle, mnogo tih gradova, najbogatijih i privredno najrazvijenijih i najbogatijih resursima Ukrajine, sa rusofonim stanovništvom su van kontrole ruske vojske. Bio je pokušaj da se zauzme Nikolajev, došlo se do aerodroma, međutim, vojska nije imala snage, morala je da se povuče, bilo je i u Harkovskoj oblasti. Sada smo vidjeli rezultate referenduma, bar u ovim oblastima u kojima je održano. Da li se sada promijenilo raspoloženje? Pa, što se tiče referenduma, ja sam u Hersonskoj i Zaporovskoj, bio sam u prvoj grupi stranih novinara koja je uvedena. Bio je jedan kolega iz Kine, meni je rečeno da je on brat od strica, poznatog mumca Jackie Chana. Nisam razumio tačno šta je govorio, ali zaista je bio onako emocionalno je to djelovalo, ti njegovi. On je bukvalno sa vojnicima uskakao u kamionu, nosio pancir. Mi smo ušli sredinom marta mjeseca, posjetili smo neka mjesta u Hersonskoj oblasti, gradić Geničejsk i u Zaporskoj oblasti Melitopol. Stanovništvo je bilo zbunjeno, bilo je uplašeno, neko je želio povratak režima, neko je govorio da rusku vojsku smatraju kao oslobodioce, većina je željela mir. Kada sam bio u maju mjesecu u Hersonskoj oblasti i julu ponovo u Zaporožskoj i gradu Skadovsku u Hersonskoj oblasti, tu sam primijetio da stanovništvo počinje da se miri sa situacijom, da masovno počinje da uzima ruska dokumenta i da prihvata taj sistem kakav je. Nije bilo nikakvog nekog većeg otpora. Međutim, onda počinje bombardovanje raketama HIMARS, ponovo se vraća, jer i Herson i Melitopolj su sa jako malim borbama, tu mali broj ljudi je poginuo, uništeno je nekoliko jedinica tehnike i sa jedne i druge strane. Većih borbi i stradanja grada nije bilo, međutim, ponovo dolazi do bombardovanja, odlaska ruske vojske, sada je Herson izložen žestokim bombardovanjima sa ruske vojske, dakle od ljeta ponovo počinje bombardovanje Hersona i vjerovatno mijenja se i raspoloženje. Koji procenat građana je otišao? Hersona ja ne znam, ali znam da se nedeljama, 2 do 3 nedjelje, se uporno govorilo da je potrebno napustiti evakuaciju Hersonske oblasti. Nije rečeno da će otići vojska, međutim aktivno i Vladimir Saldo, načelnik vojno-građanske administracije, dakle de facto gubernator, sada je on i taj status ima i vršio s dužnosti gubernatora Hersonske oblasti, u krugovima Ruske federacije političari od velikog integriteta i sa bogatom 10 godina je bio gradonačelnik Hersona. Na posljednjim izborima on je izgubio tijesno izbore, dakle političar je sa bogatom karijerom i autoritetom. On je, dakle, pozivao sam. Meni je postalo bilo čudan jedan moment kada je na 2 nedelje pred odlazak vojske, kada su odnijeti spomenici generala Vasilija Margelova, Fjodora Ušakova, Aleksandra Suvorova i posmrtni ostaci grofa Potemkina, koji je taj dio i integrisao. To je teritorije integrisao u sastav Ruske carevine. Gledamo sada oko Severnog toka. Jeffrey Sachs je inače govorio i ranije, ukazao je na odgovornost države za sabotažu Severnog toka u Baltičkom moru. Целый ряд должностных лиц высокопоставленных подтвердили, что подобного рода действия должны быть совершены государственным субъектом. Только у горстки государственных игроков есть технический потенциал и доступ к Балтийскому морю, чтобы провести эти действия, включая США, Россию, Соединенное Королевство, Польшу, Норвегию, Германию, Данию и Швецию. Либо индивидуально, либо в каком-то сочетании. У Украины нет необходимых технологий, равно как и доступа к Балтийскому морю. Согласно недавнему сообщению газеты... O sabotaži Severnog toka govorio je jedan američki senator koji je naveo da je uništen Severni tok kako bi se Evropi prodavao gas po skupljoj ceni. We are here today in painful recognition that our government does not have the capacity to heal the divisions in this nation or the willingness to use the basic science of human relations, sincere diplomacy, to avoid violent conflict and is, in fact, unwilling to end conflict peacefully. Its greatest talent is to craft misinformation and disinformation to subvert the media and misuse it as an instrument to incite fear and hatred among our people, exciting partisan divisions at home through crass politics, and stirring ancient hatreds abroad through lies, deceit, false flag operations, and provocations which profane the very essence of democracy. In blowing up the Nord Stream pipeline, this government has deliberately circumvented Article 1 of the U.S. Constitution, the authority of Congress to make war. It has violated international criminal law by conspiring to commit acts of sabotage and violence on the high seas. It has used illegal and unconstitutional means to destroy the energy resources needed to protect millions of people in Europe during the winter, and then to profit from its illegal actions by selling energy to Europe at a 4 to 6 times markup. It has done so. It has done so blatantly, cynically, simultaneously taking credit for the destruction of the Nord Stream pipeline and then denying any role in it. I speak directly to those responsible, thanks to a courageous journalist, Seymour Hirsch, thanks to a courageous journalist, Seymour Hirsch. We know what each of you did at the Nord Stream pipeline, Mr. President, Mr. Secretary of State, Mr. National Security Advisor, and Madam Undersecretary of State. And we will not rest until you are held accountable by Congress, by the International Criminal Court, and by the American people at the next election for your reprehensible conduct, which has debased our Constitution, undermined the rule of law, in our name committed an act of war which threatened the peace of the world and the stability of our own nation. No amount of balloon militarism will distract us from your profoundly lawless, reckless conduct. Oh, yes, you want to hold Russia to account. That will ultimately be up to the Russian people. But it is up to we, the American people, to hold you to account. Kada je u pitanju sabotaža Severnog toka, gotovo, evo, vidjeli smo da je Jeffrey Sachs još pre par meseci ukazao na to da Sjedinjene države možda stoje iza toga. Ovih dana je to već postalo maltene jasno. Na koji način to može da utiče ili će uticati na odnos Sjedinjenih država i Nemačke pre svega, ali i Evrope? Pa, znate šta, to utiče garantovano. Ali s obzirom da su oni u jednom savezu, vrana vrani oči ne vadi. Prema tome, oni između sebe mogu i da razgovaraju, mogu da se ljute, ali ne pokazuju iz mnogih razloga, pre svega politički. Koliki je taj stepen mogućeg animoziteta u ovom trenutku, to Bog sveti zna, to znaju samo oni, ali je evidentno da su Amerikanci sabotirali to uz, bar prema izveštajima, uz Britance. Čak su jedan deo i Britanci... Da li su Norvežani ili sada u svakom slučaju spomni saveznika? Oni jesu, ali ne treba zaboraviti da su i Norvežani i Britanci imaju svoje izvore u Severnom moru i nafte i gasa. Onda su oni mogli da budu desna ruka ovih kako bi napravili to što su napravili. Evo, Jeffrey Sachs je rekao ko u stvari uopšte ima dostupno, ko je uopšte mogao da učestvuje u tome, ne postoji puno zemalja, ali tako? Da, ne postoji iz mnogih razloga, pre svega tehnički. Znate, ali i ja mislim da je tu pao i dogovor upravo da ove dve zemlje koje imaju šta. Ali sad se postavlja otvoreno pitanje šta će i kako će unutrašnja situacija u pojedinim zemljama da utiče ne samo na odnose u NATO-u, nego i na odnose vizavi američke politike i prema Ukrajini i prema Evropi. Nisu evropske zemlje toliko posle svih ovih muka koje su doživjeli, doduše svojom greškom, jer su prihvatili američku politiku da zavedu sankcije, jer za šta su mislili sankcijama, jer sankcije nikad nikome ništa dobroga nisu doneli, a ovog puta su dobili, ja mislim, po glavi. Pa uzmite samo koje su demonstracije bile u Francuskoj, kao izmišljeno je kao zakon, izmena zakona o penzijama, a pojavilo se milion i nešto, koliko hiljada ljudi u Nemačkoj je haos. A ja imam kolege neke u Velikoj Britaniji, kaže, to je nenormalno da je National Health Service, odnosno nacionalna zdravstvena, potpuno obustavljena. Što je bila jedina tamo u Velikoj Britaniji koja je za sirotinju bila besplatna. Prema tome, nemojmo se zavaravati. Bože, vojska ovako ili onako. Ali unutrašnja situacija u svakoj od ovih zemalja, koja je već na jedan čir je nabubreo, ako pukne, to bit će značajno, ne samo vezano za Ukrajinu, nego i u odnosima unutar saveza. Pokušat će oni da zadrže, barem NATO koliko je i sam Biden rekao, ali se postavlja pitanje šta sa Evropskom unijom. Evropska unija je u jednom totalnom sada ekonomsko-političkom vojnom kaosu. Je li očekivano ovo danas da članice Evropske unije nisu mogle da se dogovore o novom paketu sankcija Rusije? Pa, znate šta je? Jedno nisu mogle da se dogovore, jer tu su, vi znate, od početka i Mađarska, a pogotovo dobro i zemlje NATO-a, Turska i ostale, ali je postavlja se ozbiljno pitanje, upravo ovo što sam malo pre rekao, kakva je situacija unutar u zemlji. Nemojte, funkcioneri pojedinih zemalja idu na sastanke Evropske unije sa instrukcijama iz zemlje. Ne može on neki predstavnik tamo da ode pa da priča šta hoće i da se ponaša i da kaže glasat ću za ovo, glasat ću za ono, kad zna kakve instrukcije je dobio. Prema tome, to pokazuje, pod jedan, pokazuje da više nemaju šta da izmisle od sankcije. Znate, svašta su izmišljali i to je sad, pitaj Boga, a sve što su izmislili i rekli, sve to praktično kao bumerang se vraća njima. A drugo, postavlja se uopšte pitanje dokle sa tim. Jer, pazite, i Evropskoj uniji zemljama je dosta Ukrajine i ukrajinskog rata. Nemojmo se zavaravati. Putin je rekao da je Zapad počeo rat u Ukrajini, ne oni. Kako? Vi to znate. Imali smo sporazum u Minsku, tako? Kako se je potpisan, tako je bačen u fioku i krenulo se sa naoružavanjem Ukrajine sa ciljem da se ona ne samo naoruža, nego da dođu i da je prime u NATO skoro hitno da bi se na granicama prema Rusiji pojavile NATO trupe. Rusi nisu, imaju obaveštene službe, znaju. Prema tome, u suštini je tačno da je Zapad otvorio brešu i početak rata prema Rusima. Rusi su u ovom trenutku se samo branili u tom prvom delu i da zaštite svoje građane. Dimenzija Zapad nije za objektivnu istragu sabotaže Severnog toka i u tom smislu njihove sumnje rastu. Я не буду в своем выступлении останавливаться на других деталях сенсационного расследования господина Херша. Об этом подробно только что рассказали два наших докладчика, Джеффри Сакс и Рэй МакГоверн. Скажу только, что глубина информации, которой он владеет, поражает. А его предыдущий профессиональный опыт и безупречная журналистская репутация не позволяют сомневаться в том, что американский журналист говорит правду. Поражает, кстати, не только не это, но и степень цинизма и уверенности в собственной безнаказанности, с которой было совершено это беспрецедентное преступление. Мы уже, конечно, привыкли к тому, что наши американские коллеги ставят себя выше закона, претендуя, по сути, на то, что они есть закон. Только им можно безнаказанно вмешиваться во внутренние дела других государств, совершать антиконституционные перевороты, осуществлять агрессию против независимых государств. Хочу напомнить, что только с момента окончания холодной войны, согласно подготовленному в 2022 году исследовательской службой Конгресса США документу, был зафиксирован 251 случай использования вооруженных сил США за рубежом. Убивать, пытать в других странах мирных граждан, отказываясь при этом выдавать виновных международному правосудию. Это все вместе с подпевающими им союзниками они называют порядком, основанным на правилах, где правила диктуют они сами. Но все же раньше, до того, чтобы подрывать иностранные трубопроводы, находящиеся в собственности государств, с которыми Соединенные Штаты не находятся в состоянии войны, они не опускались. Da, i kada se ovih dana naročito govori o potrebi za objektivnom istragom, stiče se zaista utisak da za to nije Zapad, odnosno zemlje koje bi trebalo o tome da učestvuju, na to je ukazao Dimenzija, rekavši da u tom smislu onda sumnje da je sabotaža zaista izvršena na ovaj način samo rastu. Tu nema sumnje. Sabotažu su sigurno izvršili Amerikanci zajedno sa Englezima. Moguće da je neku logističku podršku dale skandinavske zemlje, Norveške ili šta, možda i Danska čak. Ali ono što je karakteristično Zapada, oni sve što rade, rade dvostruko, sa dvostrukom korišćenjem. Znači, prvo je da bi presekli snabdevanje Evrope, zemalja gasom, da bi njima nametnuli prodaju gasa, energenata po mnogo skupljih cenama i time profitirali. A drugo, normalno, da ekonomski oslabe Rusiju. Međutim, mislim da nisu Rusi toliko naudili koliko Zapadu. Jer Rusija se okrenula od svoje tržište prema Bliskom istoku, Kini, Indiji i ostalim zemljama, tako da normalno da nije ostalo nezapaženo da nemaju neke gubitke, ali ne onoliko koliko je Zapad računao. Tako da ta istraga sigurno neće biti obelodanjena u pravom kapacitetu istine, nego će se tako razvodnjavati kroz medije i na kraju, posle nekoliko godina, 5-6 godina, kad se argumentovano dođe do istine, ona neće biti značajna i zanimljiva. Inače, sada će normalno oni pokušati da kroz javno mnjenje daju različite konotacije tumačenja, jeste, nije i time da ne kažem neki način. Pa da, evo, Ministarstvo spoljnih poslova Danske, Švedske, Nemačke su u pismu upućenom Savetu bezbednosti UN danas naveli da su istrage u dalje toku, ali dalje ostaje nejasno kada će biti završene i to je nešto što onda nam ne daje nikakve konkretne odgovore, čak ne može ni da nagovesti da će doći do njih u nekom narednom periodu. Pa ja mislim da je svima manje više jasno uvijek kada se prava pozadina tog, reći ćemo, bez apsolutno terorističkog čina. Dakle, kada se god desi neki zločin, postavi se pitanje ko od tog zločina ima korist. Drugo, ko ima tehničke mogućnosti to da izvede. I treće, ko je imao smjelosti da to izvede, znajući da prema njemu neće biti moguće da se nikakve kontramjere, dakle neće moći da trpi nikakvu odmastu zbog toga što se desilo, bilo kakav prilika, mogućnost Rusije da utiče na Zapad. Tu su izgubili i zapadne zemlje i Rusije, prije svega Njemačka, dakle veze između Rusije i Njemačke je presječena. I fizički je, ali tako? I fizički je presječena. Sad ne znamo koliko treba da se to obnovi. Bilo je priče da može, ne može. Dakle, više se o samoj obnovi Sjevernog toka više ona se ne razmatra. Međutim, na kraju, ako bi se pokazalo da je to čin, da iza njega stoje te zemlje, ukoliko se ikada identifikuju, te države moraju biti proglašene. Bilo bi, u stvari, ne moraju, mora se samo umrijeti, ali bilo bi potpuno logično da te zemlje budu proglašene za države teroriste. Vođena je takva kampanja početkom ljeta, ona je sada utihnula na zapadu da Sjedinjene američke države i neke, u stvari, Amerikanci to nisu usvojili, jesu, čini mi se, Baltičke zemlje i Poljska, proglašava Rusiju državom sponzorom terorizma. Amerika ne bi bila sponzor terorizma, već direktni izvršilac terorističkog čina i dakle napada na teritoriju, znači svog saveznika iz NATO pakta. Mislim da i ako se to sazna, da će to biti definitivno kroz nekoliko godina ili decenija i kada to neće izazvati takav potres i uticaj na javno mnjenje kao što bi to izazvalo kada bi sada. Kada bi sada ta istraga sprovela. A šta nam ovo govori, ova vrsta sabotaže, na kraju će se pokazati ko stoji iza toga i zvanično, govori o odnosu, da kažemo, saveznika u tom, da li postoji poverenje ili ne, taj gasovac se svakako ne bi koristio sada tokom trajanja sankcija, ali ono na što je ukazala svojevremeno i Angela Merkel i mnogi diplomate, da će jednog dana ipak morati da se razgovara sa Ruskom federacijom i da bi u tom smislu bar tada mogao da bude u funkciji. Sada ne postoji ta mogućnost. Pitanje poverenja i nepoverenja kad je Zapad u pitanju zavisi mnogo od određene situacije i snage, da se ne zavaravamo. Amerikanci kao najveća i zemlja i sila komanduje paradom i može veoma mnogo da ucenjuje. To da se ne zavaravamo. Prema tome, poverenje unutar Zapada po meni daleko od toga da postoji. Oni, naravno, svi traže i žele da vide interes u mnogo koje čemu, a posebno sada, posle svega ovoga što se događalo oko Ukrajine i naravno vezano za sankcije, a kad smo kod sankcije samo jednu, pre neki dan iz Moskve čujem, kaže, šta pričamo, kakve odlasci raznih firmi. Coca-Cola i dan danas postoji, a stavili su samo drugi naziv. To je de-kola sad neka. Mislim, to je koještarija, naravno. Postavlja se ozbiljno pitanje, zato se Amerikanci, zato je Biden i govorio ovoliko o demokratiji, o jedinstvu NATO-a, jer nisu oni, svesni su oni šta je i kakva je situacija, ali još uvek unutar evropskih zemalja, ali još uvek kao kapo, uslovno rečeno, i najveća zemlja, pokušavaju da isteraju koliko god mogu svoje ćefove do određene granice, samo da se ne preračunaju oko toga, da ne dođe do određenih, kako bih rekao, perturbacija unutar odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Evrope, jer u ovom trenutku situacija u svetu nije tako jednostavna kao nekad. Evropa i Amerika prema Rusiji, sad je Rusija i Kina. To je još jedan, kako bih rekao, koska u grlu i Amerikancima i svima redom. I zato moraju nešto da urade, ali nejedinstvo je evidentno tamo. Uostalom, pazite, bez obzira Mađarska koliko je mala zemlja, koliko je Turska velika i ozbiljna zemlja kao NATO, ona je rekla Finska, Švedska, zaboravite. Prema tome šta? I ništa nisu mogli da urade. Znači, nejedinstvo postoji, a Amerikanci će pokušati da urade sve što mogu, ali će mnogo zavisiti od rezultata ako i bude nekih razgovora, pregovora oko Ukrajine. Jer to će da utiče na sve strane. Gledamo sada da Igor Dodon o situaciji, bivši inače predsjednik Moldavije, o situaciji u Moldaviji i o tome može li da dođe do nekog prelivanja sukoba. Очень опасная ситуация в регионе и в Молдове. Вы это видите. Вы видите декларации украинцев, видите декларации Майи Санду, видите другие декларации. Я хочу обратиться к нашим соседям украинцам. Они наши братья. Не нужна нам ваша помощь по Приднестровью. Занимайтесь своими проблемами. С Приднестровьем мы сами разберемся. Это наша территория. Это наша страна, и мы мирно эту проблему решим. Не то, как они хотят. Они хотят ввести войска и так далее. Любой шаг со стороны Украины на Приднестровье, это будет агрессия против Республики Молдова. И Украина и украинцы сразу станут агрессорами. И Арестович о том, да ли Украина спрямна да нападне Приднестровье. Все. Ну, а кроме того, Приднестровье же в идеальной ситуации находится, Украина рядом. Которые, если попросят русские власти, ну, ясно, мы не оставимся остальными. То есть, Украина, на твой взгляд, это только твое личное мнение, в случае, допустим, победы в войне, может помочь... Причем победа в войне может, она может помочь в тот момент, когда попросят кишиневские власти. А если это произойдет завтра? Не просили, наверное. Тут же, это же президент Зеленский сказал, он сказал, что если мы всегда готовы помочь. Да, он это сказал. Молдова суверенное государство, и оно решает, кого просить, кого не просить. Тут никаких сомнений и двоечтений быть не может. Только с решением молдовских властей. Нет, поможем Молдове. И это надо подчеркнуть. Вот. Но то, что мы имеем возможность и условия, так это уже создано, это вообще не вопрос. Ну вот смотри, вот там это граница Одесской области, и всегда, особенно в первоначальный период войны, были опасения. Там вроде 3000 находится военнослужащих российских. Вроде. 1800. Ну хорошо, 1800. Кто что говорит, там колбасные, это склады пресловутые, эти вечные колбасные. Значит, украинские силы как могут быстро ликвидировать вот это все? Я не умею щелкать пальцами правой руки сейчас. Вот так. Ну, так. То есть за сутки это можно решить? Ну, сутки или трое, это же не вопрос. Но они же не будут сопротивляться, они же как бы оторваны, это же... Ну пусть посопротивляются. Ну, это чистое же окружение, это просто раз и нет. Ну, может, они герои, может, они посопротивляются. Да, посопротивляются. Некоторое время. Кто поумнее поднимет руки, кто не поумнее, это будет последнее сопротивление в жизни. Что с ними цаскаться будет, что ли? Если враг не сдается, цаскаться никто не будет. Да. Война идет тут вообще не до. Sada ćemo vidjeti kako su izgledali govori Bidena 2011. i 2023. Građanima Moldavije. But also for the powerful message your journey toward democracy has sent to millions of people beyond your border. You should be proud of what you have done. Your experience here in Moldova proves that political transition can be peaceful, that free and fair elections and a genuine commitment to reform can turn democratic values into reality. And that around the world, people around the world yearn for basic rights and freedom, no matter what language they use to demand them. You know from your own experience that achieving democracy is not easy, but you also know it is worth the struggle. Look, folks, what Moldovans, what all of you want for your future, America supports as well. A democratic and prosperous European state, a better life for you and your families. America will walk with you on this journey you've undertaken for a simple reason. Because a successful Moldova will benefit this region, it will benefit Europe, and it will benefit the United States of America. You're a small country, but you are tackling large, consequential issues head on. I believe you and your leaders are up to that challenge. Оппозиция в Беларуси продолжает бороться за свою демократию, как и люди в Молдавии. Решимость молдавского народа жить свободно на пути в Европейский Союз. Президент Санду, не знаю, я горжусь тем, что поддерживаю ее. Поаплодируем. Evo, vidjeli smo, a i prema posljednjim informacijama koje sam upravo dobila, ukrajinska strana sprema provokacije na Pridnjestrovlje, da postoje već i ti operativni podaci sa fronta da se sprema i invazija na Pridnjestrovlje. A Ukrajina i Zapad su, čini mi se, htjeli i ranije, poslije Majdanskog prevrata, da naprave tamo provokacije. Sjetimo se da je gubernator Odeske oblasti bio bivši predsjednik Gruzije Mihajl Sakašvili, koja se graniči sa Pridnjestrovljem. Gospodin ambasador, pošto i Moldavija, čini mi se, bila dio njegove diplomatske jurisdikcije, mnogo bolje i preciznije će to reći nego ja. Ja bih samo jedan mali istorijski uvod. Pridnjestrovlje je faktički bila teritorija Ukrajine ili Besarabije, na kojoj je Stalin nakon dolaska na vlast formirao Sovjetsku socijalističku republiku Moldaviju, pošto je ostatak teritorije Moldavije s ove strane reke Dnjestar bio anektiran nakon raspada Ruske imperije od strane Rumunije. Rumunija pred Drugi svjetski rat to vratila Sovjetskom savezu, a ta teritorija koja se smatrala da bi polagao pravo na Moldaviju, da Moldavija ne bi nestala u Sovjetskom savezu, ujedinjen je. I tamo je čisto bilo rusko i ukrajinsko stanovništvo. Došlo je do jednog kratkog, krvavog, možemo reći, sukoba, s obzirom da je trajao kratko vrijeme, u kome je napravljen status quo. Nalazi se 1500 ruskih vojnika i oko 15.000 pripadnika policije i vojske pod kontrolom režima u Tiraspolju. Dakle, oko 15.000 i možda 80.000, sve zajedno imaju od 60 do 80.000 vojnika. Dakle, Ukrajina, koliko bi napala, ja nisam siguran da bi tu vojnu silu mogla prvo da pobjedi za jedan dan, a drugo, Rusija bi sigurno intenzivirala svoje učešće. Mnogo se spekuliše i oko nekog velikog skladišta municije da se nalazi tamo. Ja lično imam sumnju da bi i ruska vojska, koja je faktički kontrolisala tu teritoriju, ostavila takve količine o kojima se govori, da bi oni upravo bili korisni Ukrajini za stare sovjetske sisteme sa kojima kuburi sa municijom. I samo kada je Igor Dondon, predsjednik kada je postao predsjednik partije socijalista na prvim parlamentarnim izborima, njihov glavni bilbord je bio gdje on razgovara sa Vladimirom Putinom. Ostvarili su dobar uspjeh na parlamentarnim izborima. Tu su, čini mi se, ovoga Vladimira Voronjina predsjednika komunističke partije, uzeli su najveći dio podrške kojeg su imali komunisti, bivši predsjednik. Da, Dodon je proruski, da kažemo, orijentisan, njegova politika, on je uhapšen ovih dana. I za njegovu, početkom godine, to ne prošle je bilo, sredinom prošle godine, i za njegovu pobjedu vrlo bitno je da je Pridnjestrovlje glasalo više nego što je to bilo ranije. Bila je mala razlika i on je pobjedio. Na kraju, poslije 5 godina, izgubio je određeno povjerenje i pobjedila je ova sadašnja predsjednica. Ja mislim da u ovom momentu ne postoji mogućnost za rasplamsavanje sukoba, jer ukoliko bi se sukob rasplamsao tamo, to bi dakle aktiviralo možda još neke druge teritorije, jer samo stanovništvo Moldavije je, po onome što ja koliko uspijevam da pratim i dobijem percepciju, podijeljeno. U najmanju ruku je podijeljeno, ono nije dominantno antirusko, kako je to bilo u postmajdanskoj, kako se to desilo u nekoliko godina kasnije u postmajdanskoj Ukrajini. Evo da, kako je bilo raspoloženje? Da vam kažem, nemojmo se zavaravati. Rumunija je Pridnjestrovlje i Kišinjev. Prema tome, to je teritorija, pardon, Rumunije, to je teritorija Moldavije. Izvinite, i Moldavci, svi, bez obzira koji su, računaju da je to nezavisna, suverena država Moldavija, članica Ujedinjenih nacija. Moldavija je ekonomski jako mnogo vezana za izvoz prema Rusima. To su i poljoprivredni proizvodi i naravno ogromne količine fantastičnog vina. Prema tome, Dodon je uspevao sa odličnim odnosima sa Rusijom da otvori mnogo, da kažem, vrata moldavskim proizvodima za trgovinu, a to im, jer njih je oko 3 miliona i nešto ukupno, prema tome njima nemaju oni veliku industriju, nemaju oni neke velike mogućnosti za izvoze sem ovoga što imaju, što je izvanredno, kvalitetno i dobro. E sad, naravno njega su podrivali sa svih strana, jer on nije bio eklatantno, jeste, mi jesmo za ulazak u Evropsku uniju, ali ne da nam neko komanduje šta da radimo i kako da radimo, i zbog toga je došlo do ovog ili onog podrivanja, da ne idemo u eventualne detalje koje čak mnogo i ne znamo, ali je činjenica da je Maja Sandu važi za predstavnika one struje uslovno u Moldaviji da se sutra uđe u NATO i da se uđe u Evropsku uniju. Što naravno, pazite, ti koji su glasali, što je dobila određenom većinom, nisu oni da se rastura Moldavija po onom reci Dnjestru, niti pak da sada ovakva kakva je uđe u Evropsku uniju, odnosno u NATO, pogotovo ne. Da, evo nastavit ćemo. Gledamo, predstavnik Kirske u Evropskom parlamentu je upozorio koliko će još sunarodnika Zelenski da žrtvuje. Zelenski has been making the rounds, begging for more weapons, but not one word to say about peace. How many of his own people must he conscript and feed into the carnage before he sits down to negotiations? And how many of the people of Europe must lose their jobs or their homes before NATO will allow these negotiations to happen? And lastly, I'd like to know what has happened to Germany, the jewel of Europe. Scholz told us that there'll be no peace in Europe without Russia. First you send helmets, now you're sending tanks to kill Russians. I worry for Europe. Potezit ćemo se i o tome kako je Biden govorio ranije o Evropi. Но я не думаю, что Европа достигла той точки политического созревания, когда они способны решать свои проблемы без какого-либо внешнего катализатора Соединенных Штатов. Мы не решаем проблемы для Европы, но мы европейская держава. Если бы, например, мы полностью размежевались в Боснии, сказали бы, что это европейская проблема, как сказал президент Буш, это никогда не было бы решено. Я думаю, сэр, вы сказали, что ненавидите видеть злоупотребление властью. Справедливо ли будет сказать, что американцы иногда склонны злоупотреблять властью, будучи единственной оставшейся? Da, eto tako. Evo vidjeli smo i upozorenje predstavnika Irske u Evropskom parlamentu. Mik Valas je rekao da zapadni lideri su spremni da pretvore ovaj sukob u Ukrajini u rat bez kraja. I to nam zaista nekada deluje da ovaj sukob nema kraja ukoliko ne čitamo te poruke između redova kako ste vi naveli. Ne, sukob znači ima kraja, samo je vreme, jeste, poduže će da traje nego što mi očekujemo i ja stojim na stanovištu na osnovu svih pokazatelja i ponaročito ponašanja NATO pakta i evropskih lidera da će doći do sukoba direktnog učesnika, da ne kažem, evropskih zemalja sa njihove teritorije sukob prema Rusiji. Pa onda bi to značilo sukob NATO, jer su te zemlje uglavnom članice NATO. NATO je već u sukobu, ali taj sukob se odigrava na nekoj, nazovimo, neutralnoj teritoriji, a to je teritorija Ukrajine. I oni svoje kontingente naoružanja, pa i normalno vojnika, šalju na tuđu teritoriju i onda sad to ima drugačiji prizvuk nego da bombe padaju u Nemačku, Poljsku ili u te evropske zemlje. Tako da... Gde je sada najkritičnije? U Moldaviji? Ne, ona je već, ono što bi se reklo, etiketirana, ona je već naznačena. To je pitanje samo dana, odnosno da ne licitiramo možda nekoliko nedelja, jer Ukrajina, odnosno Zapad, očigledno pravi izazov Rusiji, odnosno napravit će sukob, htela to, u stvari, Rusiji ne odgovara toliko, nijedan sukob, i oni su sa Ukrajinom, Minskim sporazumom, hteli da reše to, i bili strpljivi da bi zaštitili prevashodno i resurse, a i stanovništvo Ukrajine, kada do 14. godine do 22. godine se čekalo faktički na intervenciju i specijalnu operaciju da bi se zaštitilo prevashodno rusko stanovništvo, odnosno građani koji ne misle prozapadno, a onda normalno i ostali ciljevi da ne dođe NATO na granice, da zaštite svoje nacionalne interese. Tako da ja sam uveravanja, očigledno sve to ide, čak jedan detalj koji je onako prošao nezapažen, kad Putin je u svom govoru obraćanju rekao da mi ćemo staviti u borbeno dežurstvo rakete Samarta koje je domet 17.000 kilometara. Znači, rekao je Zapadu, slušajte, pazite šta radite, ja se spremam da vas dočekam. Kako ste vi to shvatili? Pa, ja imam malo drugačije. Ja mislim da prvo, da bi bilo koja evropska zemlja ili zemlja NATO-a stupila u otvoreni sukob sa Rusijom, treba da postoji neka vrsta saglasnosti svih zemalja NATO-a da bi bilo koja zemlja ušla u rat. Ajde, neka govorimo Poljska ili bilo koja. Međutim, jedna zemlja ne može da završi posao sa Rusima, pogotovo ako je iole tačno da su resursi evropskih zemalja došli na neke vrlo sumnjive visine, odnosno nizine. Čuli smo Stoltenberga koji je rekao da za sada potrošnja prevazilazi proizvodnje, ali tako i da u tom smislu... Tako da u ovom trenutku, odnosno ne samo u ovom trenutku, nego ne vidim bilo kakvog razloga da bi bilo koja NATO zemlja sada krenula u bilo kakvu, uslovno rečeno, ofanzivnu akciju i ušla u rat sa Rusima. Jer u ovom trenutku to nemaju mogućnosti, a verujte mi, ni političke volje bilo koja zemlja Evrope nema da ide dalje u neke sukobe, ne samo sa Rusijom, nego inače. Ponavljam, ne smemo zaboraviti, Kina je, ljudi, u punom zamahu u podršci Rusiji. I to je ono što Amerikance jako mnogo zabrinjava, Evropu manje, jer Evropa je tu i Rusija je, znate, na neki način košulja je bliža telu od sakoa, a svojevremeno je, ja stalno ponavljam, i De Gaulle rekao 45. godine, Evropa je od Atlantika do Urala. Prema tome, zna se šta i kako može da bude. Ne mogu Amerikanci do te mere da utiču u ovoj fazi kad jednog, uslovno rečeno, rasula u Evropskoj uniji, da mogu da nagovore bilo koju zemlju NATO-a da uđe u otvoreni sukob sa Rusijom. Ja u to sumnjam. Da, evo, čuli smo i ovog evropskog predstavnika Irske u svom Evropskom parlamentu, koji je rekao da Evropa produbljuje umešanost Zapada u rat, ne vodeći računa o posledicama. Ipak i bez obzira na to, Evropa jeste aktivni učesnik u ovom sukobu, iako izuzmemo to da li postoje pritisci Sjedinjenih država ili ne, činjenica jeste da oni šalju oružje i da se predlaže tako i novi paket sankcija i tako dalje. Kakav je stav tu? I generalno Ujedinjenih nacija, imali smo tokom emisije priliku da čujemo i Guterresa. Da, Guterres. Ovo jedno, pa onda ćemo... Jedno i drugo, da, možda. Prvo, kako bih vam objasnio, teško je verovati, bez obzira šta ko priča, kakvo je stanje u Evropi, da bilo koja, da se vrati ono što sam malo pre rekao, zemlja bi krenula da uđe, a pogotovo ne sve zemlje NATO. Da li bi Poljska, na primjer, krenula? Molim? A Poljska, kakav je vaš utisak? Znate šta, Poljska više planira da ugrabi ono što je njoj oteto kraja Drugog svjetskog rata, teritorijalno deo Ukrajine. Mađarska isto tako. To je ono što je njihov neka vrsta cilja i boje se, ako Rusija zauzme celu Ukrajinu, da će Rusija da im dozvole da oni vrate taj svoj deo. A kad su Ujedinjeni u pitanju, izvinite, ja postavljam ozbiljno pitanje, Guterres godinu dana traje rat, on se godinu dana ćuti. I sad je našao da se javlje, Bog zna kako, da treba ovo, treba ono. Ja lično mislim da mu nisu dali da se javlja, a da sada, kad je stvar već raščišćena, a raščišćena je da je rasulo i u NATO i nema pobede nad Rusima, to nek priča ko šta hoće, niti će moći da povrati Ukrajina ono što misli da može. Sad se on nešto gurnutije, pa se on sad nešto javlja i Bog zna kako je ljuti, treba poštovati međunarodno pravo. Mislim, nemojte, taj čovjek je zakazao. Dozvolit ćete meni da se nadovežem. Ja sam zadnji čovjek na ovoj planeti koji bi zagovarao rat. Ja sam prošao strahote i znam šta rat sve učini na kugli zemaljskoj. I ja sam za varijantu mira više nego iko. Ali očigledno da poruka Bajdena je bila više nego očigledna. Posetio Ukrajinu, posetio Poljsku. Nemušnim jezikom je rekao, vi ste na redu. A ja bih volao da grešim, da se nikad to ne stvari. Ali sigurno će Amerika gurnuti Poljsku, a potom Nemačku, Slovačku, Češku, u neki vid sukoba sa Rusijom. Da li će se on proširiti da bude katastrofalan, ne daj Bože, kao što se desilo to u Ukrajini, ili će sa, da ne kažem, za nekoliko meseci sa uništenjem nekih značajnih objekata i ovo što gospodin ambasador govori, Kina kaže, stanite ljudi, ako Boga znate, izmirite se, ne vodi to ničemu, to je sad pitanje diplomatije, politike i svega ostalo. Ja mislim, obrnuto, da je on upravo bio u Kijevu i u Poljskoj, rekao, oladite malo, polako, ovo nije vreme kada možete pojedinačno se bijete sa Rusima. To je po meni i iz istupanja, jer pašte, vratit ću se na ono što je rekao, jednu rečenicu. Nije, Sjedinjene Američke Države ne žele ni da, što kažu, rasturi Rusiju, odnosno osvoji Rusiju, niti čak da kontrolišu Rusiju. To je jasno rekao u govoru. A to je isto tako poruka, a to je rekao u sred Poljske. Prema tome, pazi šta radiš, uzet ćeš ovo što će da uzmeš, ali samo ako Rusi ne prođu tamo. Vidjet ćemo da grupa aktivista od dan uoči godišnjice početka rata u Ukrajini u Londonu je nacrtala ogromnu ukrajinsku zastavu ispred ruske ambasade. godina. A u Grčkoj pale zastavu Sjedinjenih država. Pa da, očigledno da. I za aktualnosti putem videopoziva govori Vlastimir Vidić, politikolog koji se uključuje iz Nemačke, tačnije Minhena. Evo, vidjeli smo u NATO zemlji pale zastavu Sjedinjenih država. Kakva je atmosfera generalno, evo, dan pred godišnjicu sukoba, početka sukoba u Ukrajini? Dobroveče, Jelena, vama i vašim gostima i svim gledalcima emisije Aktuelnosti. Da, nekako kako se približava ovaj datum godišnjice rata u Ukrajini, sve polako ide tom linijom da se s političke strane pošalju poruke, a naravno i oni koji imaju da kažu nešto protiv rata, da iskažu svoje mišljenje. Ovdje u toku Minhenske konferencije bilo protesta na ulicama u Minhenu između 12 i 15 hiljada ljudi. Sada se najavljuju protesti koji su vezani za klimatske promjene. Ovih dana u Njemačkoj aktuelni su štrajkovi i pregovori između sindikata i javnih ustanova i mnogih drugih firmi. Dakle, radnici traže povećanje plata, a naravno to je sve indirektan uticaj ratnih dešavanja u Ukrajini. I evo, Njemačka je već dala procjenu jednu da je do sada rat u Ukrajini košta ukupno svjetsku privredu oko 1600 milijardi dolara. I naravno da ukupno i toj cijeni plaćaju ceh građani, jer plate uopšte ne idu u toj srazmjeri kako inflacija i kako cijene se kreću. Evo, cijene energenata u prosjeku u Njemačkoj su porasle za 50,7%, nešto više gasa nego struje, i naravno da je to uticalo na standard građana. Cijena hrane je otišla također najmanje za 35 do 40, pa čak i 50%. Ono Njemačko jedino što odgovara jeste da ovo vrijeme i klima zaista učinili su da se zalihe gasa ne troše, i one su na 71,3%, a protekle nedelje je čak potrošnja bila 27% manja nego istom periodu prošle godine. Ali naravno to se sad sve bazira na onim pretpostavkama zaliha po jeftinim cijenama materijala i sirovina nabavljenim po starim cijenama, a kako će se odvijati od ljeta ili jeseni kad bude trebalo puniti te skladišta gasa sa skupljim gasom, sa tečnim gasom, ostaje da se vidi. Prema ovom sukobu među građanima, od informacija i zvaničnih možemo da kažemo da postoji umešano Sjedinjenih država u sabotažu Severnog toka. Da, evo, ovdje u Njemačkoj još uvijek nema otvorene rasprave, još uvijek nema hrabrosti da se krene u otvorenu diskusiju. Prenijeli su se navodi ovog američkog novinara, citirali su se, ali da se i jedna tematska emisija posvetila tome, toga zaista još uvijek nema, ili stidljivo u nekim alternativnim medijima. Ja bih htio samo da se nadovežem, pošto je sad jedna prava takozvana navala ovih mirovnih inicijativa, i večeras je u Njujorku govorila i Ana-Lena Baerbock, i zanimljivo je da se ona grčevito pozivala na 51. član Povelje Ujedinjenih nacija i zatražila da je potrebno uspostaviti mir, međutim pod kojim kondicijama, to je onda zaista smiješno, jer unaprijed je osuđena ta inicijativa. 50-ak zemalja je podnijelo tu inicijativu. Ana-Lena Baerbock kaže jednostavno da se moraju sve zemlje svrstati ili one zemlje koje su za mir ili one koje podržavaju agresora, a također ide korak dalje i kaže ako Rusija prestane sa ratom, zaustavi ratna dejstva, to znači početak mira. Ako Ukrajina zaustavi svoje ratna dejstva, to znači početak kraja Ukrajine. I onda je sasvim jasno ta rezolucija koju treba večeras kasno po srednjoevropskom vremenu da bude usvojena, da će ona vjerovatno biti usvojena, ali efekta nema. Efekta nema, kažem, iz činjenice da je upravo u unutrašnjoj njemačkoj politici, evo, večeras i Olaf Scholz je izjavio da se treba pripremati na dugotrajni rat. Nancy Faeser, ministrica unutrašnjih poslova, je izjavila da nema crvene linije i gornje granice u prijemu izbjeglica iz Ukrajine i obezbeđivanju sredstava za njih. Dakle, sve su to pokazatelji da je Njemačka spremna i dalje da prihvata izbjeglice iz Ukrajine. Naravno, Njemačko je najveći problem radna snaga. Od 1.200.000 Ukrajinaca koji su došli u Njemačkoj, jedva 90.000 je zaposleno. Dakle, svako u svemu ovome vidi neki svoj interes. Hvala mnogo što ste govorili za aktuelnosti. Vlastimir Vidić, politikolog, govorio je za našu emisiju. Sada ćemo pogledati Darko Delić, u pitanju umetnik, jedan reper, govori da je Nemačka pod okupacijom. Ja mislim da je reper. Prelepi presedani meni lično. Putin je otvoreno rekao što je izživa istina. Nemačka je pod vojnom okupacijom. Treba da se pravimo, to nije tako. Nemačka je pod vojnom okupacijom, tu postoje američki garnizoni ozbiljno naoružani. Tu i da nešto se desi, da mi zamislimo da će neko, to je sve lipo. To bi bilo ugušeno, to bi izbilo vanredno stanje, opet bi pocepali tu državu. Tako da pred nama su svakako zanimljiva vremena, ja se nadam sa što manje balona i sa što više realne politike. Sad, da li je Nemačka pod okupacijom, to je između ostalog rekao i Delić u ovom svom obraćanju. Čuli smo i od Vlastimira Vidića kakva je situacija u Minhenu i Nemačkoj generalno. Pa u Njemačkoj su ostale američke vojne baze. 2016. godine napravio sam intervju sa generalom Leonidom Ivašovim, velikim prijateljem našeg naroda, koji je doduše imao skepsu prema ratu. U oči samog rata dao je jedan onako pomalo kontroverzan intervju. I on je tada ostanak američkih snaga u Njemačkoj direktno je okrivio Mihajla Gorbačova. I za Gorbačova je tada rekao da je on bio veći izdajnik i od samog Borisa Jeljcina, jer je izdao žrtvu 25 miliona ljudi koji su položili život u Drugom svjetskom ratu ujedinjenjem Njemačke i nepostavljanjem zahtjeva ukoliko ruska vojska napušta istočnu, odnosno Njemačku demokratsku republiku, zašto se to i ne desi i sa američkom vojskom. I general Ivašov tvrdi da su to bili spremni da prihvate, da su to u stvari i tražili i Margaret Thatcher i François Mitterrand. Dakle, Amerika ima apsolutni uticaj na sve evropske zemlje, to smo vidjeli i u ratu u Ukrajini i po nekim drugim pitanjima na međunarodnom planu. Ja ne pamtim ni jedan veću konfrontaciju između Evropske unije i Amerike, isključujući možda ono bombardovanje Iraka, koga nisu podržali Gerhard Schroeder i Jacques Chirac. Međutim, čovjek koga je Jacques Chirac spremao da ga naslijedi, Dominika de Villepena, njega nemamo u politici. On je iz politike izbačen na tih načina. Gerhard Schroeder, ukinuta su mu čak i apanaže koje je imao kao bivši predsjednik vlade Njemačke. Dakle, mislim i da za situaciju u Poljskoj, mnogo se govori da će Poljska možda anektirati tu zapadnu Ukrajinu. Nisam siguran da bi to Poljskoj donijelo bilo šta, to nije, region nije bogat praktično ničim, a veoma visok je stepen ukrajinskog nacionalizma. I mržnja prema Poljacima početkom Drugog svjetskog rata bila je mnogo veća mržnje prema Rusima. I pripadnici ovog pokreta Stepana Bandere napravili su masakr koji se po brutalnosti u Volinu i Ternopolju, dakle u tim gradovima koji su bili do 1939. dio Poljske, sam Bandere u Poljskoj bio osuđen na smrt i Njemci su ga oslobodili iz zatvora. Kazna je bila preinačena na doživotnu robiju i nacisti su ga oslobodili iz zatvora i mržnja je velika. I mislim da čak i ako bi Poljska to htjela da zauzme da anektira tu istočnu Ukrajinu, da to u ovom momentu ne bi dozvolile Sjedinjene američke države i ima malo drugačiji ugao gledanja na poruke i britanskih zvaničnika i predsjednika Bajdena. Naš cilj nije da uništimo Rusiju. Mislim da su te poruke u nekoj mjeri upućene ruskoj javnosti da se ona ne bi homogenizovala. Zato što veliki broj ljudi u Rusiji, zbog toga što su im smanjeni prihodi, što im je onemogućeni su da putuju u inostranstvo, dakle, osjetili su prije svega na svom komforu, ne na nekom sad siromaštvu, već poremećen im je komfor i oni sada imaju takva percepciju, ukoliko bi se rat zaustavio, čak i ukoliko bi mi otišli iz Ukrajine, ne bi se desilo ništa. Rusija bi opstala. O raspadu Rusije govori istaknuti predstavnici kijevskog režima, da je to glavni cilj Ukrajine, o tome govori i general Kiril Budanov, načelnik vojne obavještajne službe, o tome govori i sekretar Savjeta za nacionalnu bezbjednost Aleksej Danilov, da je otvoreni cilj. I Danilov je sam rekao, kako su Ukrajinci odigrali glavnu ulogu u razbijanju Sovjetskog saveza, tako ćemo i u razbijanju Rusije. I o razbijanju Rusije nama već od marta mjeseca govori general Ben Hodges, bivši komandant američkih trupa u Evropi. Dakle, mislim da nije cilj uništenje Rusije bila usmjerena, moje posmatram taj ugao, da bi se javnost u Rusiji primirila i da se ne bi postigla homogenizacija u još većem stepenu nego što je to sada. Da, iako se ne priča o razbijanju... Upravo da kažem, nije... Niko ne gaji iluzije da je to Biden kazao iz ne znam kako i da je to toliko mislio. Ali pazite, to je jedan, uslovno rečeno u politici i diplomatiji, gest dobre volje koji se može tumačiti daj malo da olabavimo stvari, a ne da on sad ne brinite ništa, sad možete da radite šta hoćete. Ali ako... Možda imamo još malo vremena, evo stigli smo skoro do kraja emisije. Ono što se desilo u Velikoj Britaniji, znate, pazite, to je bez presedana, jer po Međunarodnoj konvenciji o diplomatskim odnosima iz 1961. godine zemlja domaćin mora da učini sve da zaštiti predstavništvo i ljude koji rade u tom predstavništvu. Ovo ispred ambasade što se radilo, to je direktno ugrožavanje bezbednosti ambasade. Ja bih voleo da vidim kako bi se ponašali da im neko tamo u Parizu nacrta rusku zastavu ispred, to ne bi dozvolili. Da, ali evo vidjeli smo i paljenje američke zastave u Grčkoj i dok se govori o razbijanju Rusije, imamo li utisak da možda i NATO ima problema u svojim... NATO ima, svakako da ima žestokih problema, ali upravo uloga Amerike, i ja se slažem sa gospodinom Igorom, oni hoće da homogenizuju svoju stranu, a da razbiju homogenost i, da ne kažem, smanje otpor prema sebi. Da je Evropa okupirana, ne samo Nemačka, Francuska, možete zamisliti kad krucijalne ugovore za izvoz letilica, podmornica, Amerikanci kaže to vi ne možete da izvezete u Australiju, u Indiju, da ne govorimo o uticaju Italiji. Znači, Amerika gospodari Evropom i njoj je cilj da kupi vreme, da dostigne naučno-tehnološki razvoj u vojnoj industriji da bi mogla da parira Rusiji. I zato gura Evropa, odnosno sad Ukrajinu, pa Poljsku, pa Nemačku i tako dalje. Hvala mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. Hvala i vama, poštovani gledaoci.